Poštovani kolege, dobar dan, dobrodošli. Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na tribinu Hrvatskog novinarskog društva o budućnosti javnog medijskog servisa Hrvatske radiotelevizije. Naša tema je budućnost Hrvatske radiotelevizije, položaj u hrvatskom medijskom prostoru i poštivanje obveza predloženih u Europskom aktu o slobodi medija, a osiguravanje uvjeta za razvoj profesionalnog i kvalitetnog novinarstva na javnom medijskom servisu. Pozdrav svima koji nas prate putem Facebooka, za vas koji ne znate idemo u živo u streamu na Facebooku Hrvatskog novinarskog društva. Za početak ću pozvati predsjednika HND-a Hrvoja Zovku da se obrati s nekom riječi. Odazvali idući sat i pol, dva sata sudjelovati u raspravi o radio televiziji koja je predvidila sve probleme koje već godinom prate. Važan dio je znao medijske scene našeg ukupnog društva. Vjerujem da ćemo dobiti zanimljive odgovore, da ćete odgovoriti na pitanja naših kolegica i kolega. Isto tako vjerujem da ćemo imati zanimljiva pitanja i mnogi koji nisu tu, posebno izvan Zagreba, s pozornošću prate ovu tribinu. Hvala vam toliko. Ivana, izvolite. Hvala lijepa. Hrvoje, naši govornici su ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek. Dobar dan i dobrodošli. Glavni ravnatelj Hrvatske radiotelevizije Robert Šveb, predsjednik Vijeća za elektroničke medije Josip Popovac i saborski zastupnik HDZ-a i član Europskog saborskog odbora za informiranje, informatizaciju i medije gospodin Doran Ivanović. Dobar dan, hvala još jedan put svima na odazivu. Mediji imaju ključnu ulogu u demokratskim društvima jer pružaju informacije koje su javno dobro. Bitna uloga medija u demokratskom društvu zasniva se na tome da djeluju kao mehanizam javne kontrole, a pritom pomažu u informiranju i osnaživanju položaja građana širenjem njihova razumijevanja, političke i društvene situacije te poticanjem njihova svjesnog sudjelovanja u demokratskom životu. Sve to lijepo zvuči, ali da bi mediji, u ovom slučaju Hrvatska radiotelevizija, obavljala svoju funkciju u korist javnosti, važno je da bude slobodna i neovisna. Hrvatska radiotelevizija, možemo li reći da je slobodna i neovisna, budući da su tijela koja odlučuju vezana za parlamentarnu većinu, ministrice? To je pitanje? Prvo? Da. Kako doživljavate neovisnost Hrvatske radiotelevizije, budući da je politika ta koja odlučuje, jer smo vezani za odluke parlamentarne većine? A ko bi trebalo izabirati? Molim? Ko bi trebalo izabirati? U redu, ko bi trebao, ali je garantirali to neovisnost i političku, pritom govorim uglavnom o informativi, našem nije mesu, i financijsku neovisnost. Dobro. Ajde, idemo ipak započet, ja sam shvatila da je tema malo šira od informative IMS-a, onda smo mogli to tako nazvati. Mislim da je tema i šira i važnija i da Hrvatsku radioteleviziju treba staviti u kontekst cjelovite medijske scene u Republici Hrvatskoj i važne uloge koju Hrvatska radiotelevizija, kao i svaki javni radiotelevizijski servis, ima, pogotovo u našoj europskoj tradiciji. Ja ću krenuti od toga da ću utvrditi da bez obzira na brojne probleme koje HRT ima, koji se odnose i na financiranje i na potrebu brže prilagodbe suvremenom medijskom okružnju, mislim da Hrvatska radiotelevizija izrazito iznimno dobro ispunjava svoju javnu funkciju onako kako je definirana zakonom i ugovorom, da je u usporedbi s sličnim medijskim javnim radiotelevizijskim servisima, odnosno javnim medijima, s obzirom da sve važnu ulogu ima i nelinearni segment, dakle onaj koji se tiče usluga na zahtjev, da ima i relativno visok doseg i relativno visoku gledanost, odnosno udio u ukupnoj gledanosti i slušanosti na hrvatskoj medijskoj sceni i da s tim podacima možemo reći da zapravo građani
daju povjerenje Hrvatskoj radioteleviziji. Dozvolit ćete mi ipak da uvodno, ja se nadam, kažem nekoliko riječi o cjelokupnoj medijskoj sceni, s obzirom da su javni mediji sa tom svojom funkcijom i zakonodavnim okvirom samo jedan segment ukupnog medijskog tržišta svake države. Mi smo u našem mandatu izradili analizu medijskog tržišta u Republici Hrvatskoj. Slijedom toga, a nakon usvajanja nacionalne razvojne strategije kao krovnog strateškog dokumenta, izradili smo i nacrt razvojnog plana kulture i medija kao i akcijski plan za kraće razdoblje, u kojem smo zapravo, mislim, vrlo dobro kontekstualizirali položaj javnog medijskog servisa i u tom kontekstu predložili određene mjere koje će ojačati i olakšati rad javnog radio televizijskog, odnosno javnog medijskog servisa. Sve se to stavlja u kontekst i naše revizije zakonodavnog okvira kada govorimo o elektroničkim medijima, koji se dogodio prvenstveno zbog usklađivanja sa audiovizualnom medijskom direktivom, sa brojnim aktivnostima koje poduzimamo i na europskoj i na nacionalnoj razini vezano u sigurnost novinara. Tu mi je drago da smo imali dobru suradnju sa HND-om i sa sindikatom vezano uz potpisivanje protokola vezano u sigurnost novinara. U današnjem vremenu to je posebno važno. Tema borbe protiv SLAP tužbi, gdje smo isto tako okupili široki krug sudionika kako bismo taj jedan problem koji nije hrvatski problem, koji je opet paneuropski problem, adresirali i pokušali suzbijati pokušaje pokretanja SLAP tužbi od samog početka. Ulaganje u profesionalno novinarstvo, što ističem u kontekstu razgovora o Hrvatskoj radioteleviziji, jer mislim da je jako važno jačati profesionalno novinarstvo u cijelom području medija. Tu smo osigurali i sredstva putem Agencije za elektroničke medije. Svakako bih istaknula i veliku investiciju koju započinjemo kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. S jedne strane podaci, javno objavu podataka o vlasništvu i financiranju medija iz mreže sustava provjere činjenica. Možda se na prvu ovo ne čini izravno vezano uz radiotelevizije, ali moje osobno mišljenje da samo jačajući sve segmente medijske scene, odnosno svih onih koji djeluju u području medija, izravno doprinosimo podizanju standarda. Tu svakako treba spomenuti i medijsku pismenost i ulaganje u medijsku pismenost. Nakon brojnih istraživanja, nakon uspješnog pokretanja tjedana medijske pismenosti, sada smo u razgovorima sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja i očekujem da će se obrazovanje za medijsku pismenost uvesti već od sljedeće školske godine u obrazovne programe, nadam se na početak barem u ovim eksperimentalnim školama. Opet, zašto spominjem medijsku pismenost? Jer mi moramo podizati razinu znanja i educiranosti za uopće prepoznavanje vrijednosti onoga što mediji donose, da bismo pomogli odgajati publiku koja će biti publika medijskog servisa. E sad, javnog medijskog servisa, i sad ću odgovoriti, dozvolit ćete, i na vaše uvodno pitanje. Dakle, Hrvatska radiotelevizija djeluje u sklopu regulatornog okvira koji smo postavili za vrijeme pregovora za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Tada smo doduše bili osmislili jedan sustav izbora glavnog ravnatelja, kažem u prvom licu množine, tad sam kao državna tajnika, tajnica koordinirala taj proces i nosila izradu tog zakona. On je kasnije izmijenjen, međutim mislim da Hrvatska radiotelevizija, bez obzira na taj način izbora koji je izmijenjen, podsjetit ću, za vrijeme vlade gospodina sadašnjeg predsjednika Zorana Milanovića,
vrlo uspješno ispunjava svoju ulogu. Što se tiče tijela nadzora i regulatornih tijela, uobičajena je praksa, to je slučaj i sa izborom članova Vijeća za elektroničke medije, da se nađe neki mehanizam kojim će se vrednovati dakle, potencijalni kandidati. Međutim, uvijek netko mora izabrati, ne mogu se birati kao što se biramo mi koji obnašamo političke funkcije na nekim javnim izborima. Dakle, tu je odabir ili će to raditi vlada ili će to raditi Sabor. U Hrvatskoj smo se odlučili da to radi Sabor, jer Sabor ipak reprezentira puno širi broj dionika. O tome istaknuti međutim, mislim da je, a tako je mišljeni zakon, da je manje važan taj segment izbora, da je puno važniji način praćenja i vrednovanja ispunjavali Hrvatska radiotelevizija onu javnu funkciju zbog koje je osigurano javno financiranje. Ono što je sigurno najveći izazov, i tu ću se zaustaviti, a to je nešto o čemu razgovaramo sa brojnim partnerima iz drugih europskih država, to je kako osigurati stabilno i neovisno financiranje. Znamo da jedan veliki broj europskih država u ovom trenutku napušta sustav pristojbe, čak i zemlje koje su imale vrlo sofisticirane sustave poput Francuske, recimo, prelaze na proračunsko financiranje. Sve je teže braniti pristojbu koja se vezuje uz priključak u situaciji kada po svim pokazateljima pametni telefon postaje osnovno sredstvo praćenja svih medijskih sadržaja, pa tako i javnih medijskih sadržaja. Mislim da je to jedna rasprava koja nas u Hrvatskoj vrlo brzo čeka, kako osigurati stabilno financiranje Hrvatskoj radioteleviziji uz naravno kontinuirano inzistiranje na ispunjavanju javne usluge. Hvala vam lijepa. Gospodine Šveb, uloga Hrvatske radiotelevizije je svima potpuno jasna. Je li zakonodavni okvir koji ovoga trenutka imamo po pitanju financiranja omča oko vrata, budući da neki podaci govore da pristojba se nije mijenjala koliko već 12 ili 13 godina, financiranje nam ovisi o tome, ne samo to, nego se jednim dijelom taj novac izdvaja i u Fond za pluralizam medija, dakle financiraju se svi ostali mediji, tehnologija se razvija, nužna nam je digitalizacija, radnici pitaju za plaće, kako vi vidite sve? Hvala lijepa i pozdrav svima. Za početak, kad mi dozvolite, ja bih volio samo reći jednu stvar vezanu uz opće percepciju Hrvatske radiotelevizije u javnosti i njezine pozicije tu. Naravno, mi smo javni medijski servis koji financira, plaća javnost i kao takav podložni smo višim i jačim kritikama gledatelja, društva i općenito stakeholdera u medijskom svijetu u Hrvatskoj. Međutim, vjerujem da će se i oni najžešći kritičari HRT-a složiti s činjenicom da mi ipak i dalje jesmo medij koji odskače kvalitetom, u kvantiteti, da i ne govorim koliko stvari produciramo, emitiramo putem raznih platformi, i da tu kvalitetu, usprkos svim poteškoćama vezanim i uz financiranje i uz promjenu općenito medijskog pejzaža, u dobroj mjeri uspijevamo osigurati i isporučiti kvalitetnu javnu uslugu za hrvatske građane. Činjenica je da u zadnjih dvije godine uspjeli smo uz velike napore ja vjerujem povećati tu kvalitetu isporuku i u televizijskom programu i u suradnji sa nezavisnim producentima i vlastitom produkcijom i općenito sadržajima koji
možda na prvu ruku su bili osuđeni ili je bilo upitno da li će ostvariti svoju javnu vrijednost u smislu dosega, ali neke emisije tipa koje obrađuju neke teme koje nužno nisu bile dovoljno ili imalo komercijalne, uspjeli su dosegnuti do određenog broja javnosti i time isporučiti svoju javnu vrijednost. Emisije poput Dulom zemlje, na primjer, koje obrađuju neke teme od OpenGA, su zanimljivu doseg do publike, kritike su bile jako odlične. Emisija, na primjer, Super potjera, kviz znanja, koji smo jako ponosni da smo uspjeli privući više gledatelja od konkurencije Lake zabave u tom trenutku, što nam daje nekakvo dodatno samopouzdanje da i dalje znamo i možemo vršiti svoju javnu funkciju. Radijski program također visi nekako na prijenja, to jesu neke inovacije koje u nekakvom klasičnom radiodifuznom pristupu su novine, ali na primjer neke nove emisije koje doživljavaju svoje medijsko djelovanje osim u radijskom linarnom kanalu na nekim digitalnim platformama, tipa na primjer emisija Špica. Zanimljivo je da je u prvih mjesec dana emitiranja na TikToku imala 7,5 milijuna pregleda, što su frapantni podaci i ukazuju zapravo na tu mogućnost trenda. Dosta veliki trud smo uložili u unapređenje našeg pristupa na digitalnim platformama, gdje su, na primjer, HRTi je povećao za 75% broj aktivnih korisnika u zadnjih godinu dana, što sve ukazuje na to da ljudi sve više sadržaj konzumiraju u nekoj nelinarnoj formi. Također na društvenim mrežama i tako dalje. Međutim, dobro ste uočili, i HRT, kao i većina javnih medijskih servisa u Europi, suočena je sa tim problemom javnog financiranja. Istina je da je pretplata, visina pretplate 2010. godine zaleđena na razinu od 80 kuna, danas je to 10,60 eura. Činjenica je da u tih 13 godina nominalna vrijednost HRT-ovih prihoda je pala sa nekih 195 milijuna eura 2010. na današnjih 175, dakle nominalno za 20 milijuna eura je pad prihoda, a ne moram spominjati da u tom periodu troškovi su kumulativno narasli za točno 38,2%. I danas se nalazimo u situaciji, naravno da je i ta činjenica samog pada prihoda i to HRT utjerala u svojevrsno restrukturiranje po prirodi stvari unazad 30 godina. Pa je tako, na primjer, i broj zaposlenika HRT-a znatno manji danas nego što je bio 2010. za nekih po prilici 700 radnika. Međutim, i činjenica je ta da je smanjeno i ulaganje u program. Dakle, direktno ulaganje u program je smanjeno danas manje nego što je bilo 2010. godine. Uz to zaustavljeni su razvojni procesi, održavanje i tako dalje. I danas se nalazimo u situaciji, zadnja udar inflacije dvije godine, da je pred nama period kad prihodi neće pokrivati rashode. Ovu godinu ćemo još uspjeti izgleda izmanevrirati na razini pozitivne nule, međutim sljedeća godina pred nama je vrlo izazovna. Et je super izborna, em je super sportska. Imamo i olimpijadu i europsko prvenstvo kada se knjiže troškovi svih tih prava i projekcije plana koji je u izradi za sljedeću godinu ukazuju na negativno poslovanje. S tim u vezi mi ćemo predložiti vladi da sukladno članku ugovora između vlade i Hrvatske radiotelevizije, članak 99, predložit ćemo varijantu dofinanciranja tog minusa dok ne vidimo nekako trajnije i održivije rješenje koje može doći nekim novim zakonom i implementacijom nekog novog modela financiranja, ali i nekakvoj transformacije Hrvatske radiotelevizije u smislu reorganizacije resursa i to nekakvog, po mom sudu,
važnog strateškog iskoraka u razmišljanju iz klasične radiodifuzije, dakle tog nekakvog linarnog sustava planiranja i izrade programa gdje nam se broje minute po vrstama programa i po kanalima u nekakav kvalitativni način definicije naše javne funkcije u budućnosti. Hvala vam lijepa. Je li rješenje za Hrvatsku radioteleviziju možda financiranje u obliku neke vrste poreza? Znam, rekli ste super izborna je godina, možda nije popularna ovoga trenutka, ali evo pitanje za sve četvero. Skandinavski model, uvođenje nove vrste poreza kojom se onda financira to što je danas Hrvatska radiotelevizija, a samim time izdvajanje u fondu za pluralizam medija. Gospodine Popovac. Hvala vam lijepo. Drago mi je da ste postavili to pitanje. Ja bih bio najsretniji kad bi mi stvarno mogli uvesti skandinavske modele. Evo, čisto izučavajući neke druge stvari, jako me je zanimalo što je tajna svih finskih uspjeha. A onda, kad pogledamo da se radi, u Skandinaviji zovu je prostor, jel, posebno Finsku, zemlja medijskog blagostanja. Mi čisto zanimalo šta stoji iza tog uspjeha, tog finskog modela. Početo jasno tamo vidjeti da i finski i znanstvenici i njihovi političari jako ističu dvije stvari. Jedna je povjerenje u institucije pa samim tim u medije, ali jedna druga je ključna, to je povjerenje Finaca jednih među drugima. I sad, kako su oni do toga došli? Ono što je u njihovoj kulturi i uopće u skandinavskoj kulturi, ako vidite od dizajna pa dalje, bitna je ta jedna konstruktivni pristup apsolutno svemu. Dakle, u tom društvu sve je dopušteno ako je izraženo na pristojan i konstruktivan način. Mi bi većinu naših i komunikacijskih poremećaja i društvenih poremećaja izbjegli samo kad bi prihvatili finski način ponašanja, a to je konstruktivni pristup i pristojan pristup. To je u osnovi njihovog uspjeha. Onda kad bi imali taj jedan konstruktivni pristup i riješili se ovog našeg endemskog cinizma, koji se kod nas podgrijava, podhranjuje, sa svim ovim populističkim pojavama koje još uvijek nekako mi hendlamo kao društvo, ali smo robovi toga, kad bi imali taj jedan konstruktivni pristup prema svemu, kad bi konstruktivno išli u sve, pa i ovaj problem HRT-a, došli bi jako lako do vrlo nepristranog i točnog zaključka. Ravnatelj je malo čas rekao neke podatke koji su zanimljivi kad uzmete realnu vrijednost sa 1.429.000.000 na 1.181.000.000 ukupnog prihoda u zadnjih 10 godina. Kad indeksirate inflaciju i stvarnu vrijednost novca, vidite u biti da mi u središnje našeg medijskog sustava u HRT moramo uložiti. Jer ukoliko ne uložimo, mi ćemo doživjeti pucanje i ostatka medijskog tržišta. Tih, a vratit ću se na skandinavski model, zbog čega je ovo bitno reći, mi smo u vremenima prelaska s analognog na digitalno, tamo negdje u 2008. 9. 10. godine, u to vrijeme to je bila jedna velika kriza javnih medija u Europi, pa ste imali jako veliku krizu upravljanja i promjenu povelje na BBC-u. Smjene su u to vrijeme bile i tamo, zbog čega? Zato što je u tadašnje vrijeme ekonomskog blagostanja, jednog relativnog mira u svijetu i tako dalje, bila ideja, ok, pa što nama baš treba taj javni kad imamo jako dobro razvijen korporativni sektor koji funkcionira u svom pluralizmu i tako dalje razvija. Prema tome, to je nešto što ćemo sputati. Jasno, nisu jedini Englezi koji su se poveli za tim, isti su problemi bili i u Francuskoj i dilje Europe, pa i u Hrvatskoj. I onda ste imali zadnju korekciju pristojbe 2010. godine s pitanjem što će to nama. A onda smo došli u pandemiju, dolazimo danas u sukobe, ratove, dakle u svjetska ekonomija zastaje, jasno, društvo se sve više polariziraju, e sad, ko nam treba? Treba nam jaki javni servis, da, u svakoj zemlji, u Europi i svugdje. E sad, svi ovi trendovi koji se događaju, događaju se i u zemljama medijskog blagostanja. I sve ove trendove sada možete vidjeti i u Norveškoj, i u Finskoj, i u Švedskoj. Dakle,
ništa se to baš pretjerano ne razlikuje. Ja smatram da model koji je funkcionirao i koji funkcionira sa pristojbom ovakav kakav je, je dobar model. Jedino što mi svi konstruktivno se moramo dogovoriti pa reći kakav nama HRT treba, konstruirati neka pravila i reći da, ali idemo sa jednim afirmativnim pristupom u medijima da vratimo, jer ako budemo bili konstruktivni, ako će HRT i ostali mediji konstruktivnu kritiku davati, daj mi neko rješenje sa konstruktivnim motivom, tada ćemo doći do nepristranosti, jer ne možeš biti konstruktivan, a biti nepristran. Dakle, bit ćeš nepristran, ne možeš biti pristran. A ako si nepristran, nužno ćeš postati točan. E, kad si točan, počinju ti vjerovati. I onda ćemo zaustaviti ovu spiralu, koja nije samo hrvatski fenomen, ona je svjetski fenomen, i ja se nadam da mi, kao jedna mala zajednica, kao malo društvo, kao mala država, taj iskorak možemo napraviti. I nije baš potrebna neka velika umotvorina, samo konstruktivni pristup prema svakom problemu i smanjit ćemo puno problema koje imamo, pa i ovaj sa javnim servisom. Hvala lijepa, gospodine Ivanović, želite nešto reći? Hvala lijepo. Pa evo, na početku naravno želim vas sve pozdraviti i zahvaliti i gospodinu Zovku, svima panelistima na iznimno važnoj temi. Prenijet vam pozdrav i predsjednika Odbora za informiranje, informatizaciju i medije, gospodina Borića, potpredsjednice Mirele Ahmetović, svih nas saborskih zastupnika pa i vanjskih članova odbora. I da budem malo ironičan na početku, vjerojatno bi HRT bio puno bolja televizija da ukine RTV pretplatu. To bi naravno u onoj konstelaciji opće percepcije koja vlada o Hrvatskoj radioteleviziji sigurno bilo nešto dobro. 1.300.000, 400.000 ljudi koji plaćaju RTV pristojbu su nešto što je zasigurno velika brojka. No, ovaj skandinavski model koji se ovdje spominje i kad bi ga se stvarno analiziralo, on je u kontekstu jako dobar. Jer bi 2/3 naših najugroženijih građana, umirovljenika, umirovljenica i socijalnih skupina ne bi više plaćali RTV pristojbu. Ona bi se računala onima koji ostvaruju puno veći prihod od prosječnog građanina Republike Hrvatske. I u svakom slučaju hvale vrijedna ideja, no pitanje evo i koje sam sebi postavio gospodin Popovac, da li je to izvedivo u hrvatskom društvu ili neki drugi modeli o kojima je govorila i ministrica Obuljen Koržinek, pa i sam ravnatelj gospodin Šveb. Ja samo želim, evo sad već kad sam uzeo reći nešto iz pozicije čovjeka koji je svega 3 godine u Saboru, znači nije moj život, cijeli život bila politika, imam 56 godina, od toga ja sam 15 godina radim na jednoj maloj televiziji, vodim sasvim neki drugi program, no percepcija će uvijek biti ta koja će u društvu definirati stvari. Tako je i percepcija prema programu. Kad dođete u Hrvatski sabor, saborski zastupnici su zainteresirani za 2 stvari kad se raspravlja o izvještaju o radu Hrvatske radiotelevizije, to je IMS i naravno to je evo RTV pristojba koja bi se na neki način mogla ukinuti pa bi to pridonijelo da naši građani bolje žive, a dobiju kvalitetniji program, iako to jedno s drugim apsolutno ne ide. Oporba često, a dozvolite da i tu kažem nekoliko riječi, govori kako je HDZ kao i koalicijski partner i većina u Hrvatskom saboru ta koja dominantno dominira ne samo na Hrvatskoj radioteleviziji nego i na drugim televizijama, onda kad smo tražili kao odbor izvještaj urednika i urednica koji vode političke emisije na Hrvatskom radiju i na Hrvatskoj televiziji, omjeri se nisu podudarali sa onim o čemu su oni govorili, čak što više opozicijski političari su imali puno više termina u odnosu na nas. I mislim da je to dobro, to je ono što izgrađuje to bolje društvo, ali u svakom slučaju modela ima. Ja osobno smatram da zakon o Hrvatskoj radioteleviziji je taj koji će na kraju krajeva i donijeti te odluke. Mi kao odbor
smo evo ove tri godine imali i prošli sve faze. Od imenovanja VD ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, izbora novog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, u sve ono što radimo, imenujemo članove nadzornog odbora, programskog vijeća, na kraju krajeva oni se biraju i većinom u Hrvatskom saboru. Tako da tema je sijaset, ja mislim da Hrvatska radiotelevizija, s tim ću ovo i završiti, ulazeći malo od sve ove tri nacionalne televizije. Danas Hrvatska radiotelevizija od 11 emisija, 8 su najbolje po gledanosti. Dnevnik Hrvatske radiotelevizije prvi odabir naših građana u Hrvatskoj. Prema tome, pomaci se vide, oni imaju svoje mjesto i prostor, no na kraju krajeva treba ćete još puno vremena, ili samo vrijeme i društvo se na kraju krajeva mijenja. Hvala lijepo. Hvala vam. Ministrice, što vi mislite? Koja je budućnost financiranja Hrvatske radiotelevizije? Koji će to oblik biti? Budući da evo, gospodin Šveb je rekao da nas čeka godina koja će biti jako teška. Ovu ćemo možda završiti, ako sam dobro razumjela, na nuli. Sljedeća je vrlo upitna. Hoće li pred svima nama biti neki novi model financiranja? Mislim da ne možemo odgađati tu raspravu, međutim taj model sigurno neće biti usvojen prije izbora, to nije zakon koji se donosi, dakle to moram vrlo jasno reći. Mi ćemo, kao što smo i u ovim dokumentima koje sam spomenula, započeti tu raspravu. Mislim da ju treba i u ovakvim forumima otvoriti i o tome razgovarati, i odmah nakon što budu završeni parlamentarni izbori, jer znamo da je uvijek percepcija je takva da je bilo kakvo bavljenje medijima neki posredni ili neposredni utjecaj, nas to uopće ne interesira. Dakle, mi ćemo predložiti da se otvori ta rasprava, da se počne razgovarati o modelima. Po meni zakon treba donijeti nakon izbora, kogod preuzme odgovornost tada. Ono što ćemo mi sigurno vidjeti, kako možemo u okviru sadašnjeg zakonodavnog okvira i ugovora odgovoriti na ovu potrebu da se u sljedećoj godini zbog tih ekstra visokih troškova koji su neredoviti, a koji Hrvatsku radioteleviziju očekuju u prvom redu zbog tih iznimno skupih sportskih natjecanja koji opterećuju proračun, vidjeti koje su nam mogućnosti na raspolaganju da jednim dijelom sufinanciramo, naravno, one sadržaje koji su javni i koji nisu ni na koji način konkurencija drugim medijima, jer kao što oni koji su upoznati sa zakonodavnom okvirom znaju, propisi koji se tiču tržišnog natjecanja odnose se na javne radiotelevizijske servise i moramo paziti da bilo koje dodatno, moguće dodatno financiranje ne bi bilo u koliziji sa tim, sa tim pravilima. Hvala lijepa. Gospodine Šveb, evo sad smo govorili zapravo o krpanju rupa koje će se dogoditi sljedeće godine za Hrvatsku radioteleviziju. Ministrica je rekla da će se tražiti nekakav model da se pomogne da javni medijski servis opstane, a da ne izgubi prava, kao što se već do sada događalo, na neka sportska događanja i sve ostalo. Znači li to da će biti neki drugi restrikcija u smislu otpuštanja radnika? Čeka nas digitalizacija, u digitalizaciji jako zaostajemo. Pa u ovom trenutku neće biti, nemamo nikakve planove u smislu restrikcije u tom smjeru otpuštenja radnika. U svakom slučaju radimo na svim mogućim restrikcijama gdje god možemo pronaći nekakve uštede, a da bi sustav dakle nastavio isporučivati javnu vrijednost i programe koje javnost od nas otražuje i ujedno zadržali solventnost poslovanja, odnosno da smo u stanju pokrivat sve naše troškove i plaćati sve račune, što uključuje i plaće radnika. Plaće radnika su jedna velika boljka HRT-a i to traje već desetljećima. Ponovo
se vraćam na tu 2010. kad je zamrznuta pristojba, tada je prosječna bruto plaća u Hrvatskoj radioteleviziji bila za jedno 300 eura viša od državnog prosjeka. Ove godine ona je za jedno 200 eura manja nego državni prosjek, s time da treba imati na umu da HRT ima strukturu zaposlenika koja ima udio visoke stručne spreme duplo viši nego kod prosječnog hrvatskog radnika. Dakle, tu smo u jednoj vrlo nezavidnoj poziciji, a u trenutku kada nastupi odluka vlade o povećanju minimalca na 840 eura, mi ćemo se naći u situaciji da će preko 1000 naših radnika, dakle više od 1/3 zaposlenika Hrvatske radiotelevizije, se naći u razini minimalca ili vrlo blizu toga. Tako da ćemo mi i u tom smjeru, usprkos tog operativnog minusa koji je predviđeno, morati znači načina, jedna zakon na to obaveže, da bar taj problem minimalnih plaća riješimo. Sve to skupa ukazuje na jednu strukturu koja nije dobra. Nije dobra, nažalost, dobna struktura radnika je vrlo visoka, dobni medijan zaposlenika HRT-a je 50 godina, prosjek je 48,9, dakle skoro isto. Sve to ukazuje na i potrebu zapošljavanja mladih i tako dalje. Plaće su neatraktivne, mladi nisu presretni zaposliti. Trenutna situacija da mi imamo svega nekih 180 radnika mlađih od 30 godina. Dakle, na ukupni broj 2780, nešto manje od 200 je mlađih od 30 godina. Sve to skupa zahtjeva određene rekonstrukcije, a najveću rekonstrukciju zahtjeva naš pristup ka sadržaju i njegovoj distribuciji uopće. I to, nažalost, u ovom okvirima ovih zakona koji sad postoje, ne postoji puno prostora za nekakav ozbiljan zaokret, odnosno transformaciju. Sva istraživanja, a vjerujem da i svi sami i vaši ukućani, onda ste svjesni toga da sve manje ljudi zapravo sjedi pred televizorom u neko određeno vrijeme. Dakle, taj linarni način televizije je, kako kaže moj prijatelj, generalni direktor BBC-a, to je dying business. To je jednostavno nešto što odumire zajedno sa publikom koja stari. Naš medijan, dobni medijan gledatelj, prosječnog gledatelja Hrvatske televizije je 63 godine. To, dakle, znači da više od pola ljudi koji gledaju program HRT su stariji od 63 godine. I trajektorija toga, od kad se mjeri, 2009. do danas, točno ukazuje da jednostavno ti ljudi koji su gledali televiziju 2009. gledaju i danas. Dakle, nema novih. A mladi jednostavno ne pale televizor. Niti sve veći broj kućanstava je koji ni nemaju televizor. Dakle, tu se crezi jedan totalno novi medijsko okruženje u kojem mi, ako hoćemo obavljati svoju funkciju, biti taj to nekakav kamen temeljac demokracije i pluralnog društva, moramo poduzeti sve što je u našoj moći da dosegnemo i do te publike koju tradicionalni mediji gube. I tu će biti jedan veliki zahtjev u budućnosti za nas da se u tom smislu transformiramo ko medijska kuća. Na koji način planirate da Hrvatska radiotelevizija uspije dosegnuti do te mlađe publike? Kad je u pitanju zapošljavanje, mladi, rekli ste sami, su vrlo nemotivirani jer su ulazni koeficijenti vrlo niski. Digitalizacija je u toj fazi u kojoj je, dakle, podcasti, YouTube kanali, Instagram, TikTok ste spomenuli za emisiju Špica. Tko će to raditi? Pa, to je izazov pred nama. Dakle, moramo se svi zajedno, moramo se otvoriti, moramo postati atraktivni poslodavac za mlade. A to sve skupa kreće zapravo od politike plaća. U ovom trenutku, s obzirom na i zakonski okvir i trenutnu situaciju, mi nemamo taj kapacitet povećanja plaća i nekakvog restrukturiranja u tome.
Ja se toplo nadam da ćemo u skoroj budućnosti, pa možda već i sljedeće godine, iznaći način na koji način krenuti u takvu transformaciju, koja bi trebala biti jedan prirodni tijek. S obzirom da i jesmo toliko strukturno stari u zaposlenicima, ta transformacija bi trebala ići nekim svojim prirodnim tijekom i trajati nekoliko godina, to se sigurno ne može dogoditi preko noći. Hvala lijepa. Ministrica, evo, što vi mislite o ovakvoj transformaciji Hrvatske radiotelevizije? Dakle, apsolutno je imperativ pomlađivanje, da bismo onda dosegli sve ovo što gospodin Šveb navodi. To će sve će se morati definirati u novom zakonu o HRT-u. Zakon će samo stvoriti okvir. Naravno, ključno je dobro upravljanje, razumijevanje medijskih trendova. Mislim da treba svakako istaknuti one stvari koje su jako pozitivne. Jedan dio koji dotiče nekoliko nadležnosti iz našeg resora, a koji bih ovdje željela istaknuti, je recimo ulaganje u neovisnu produkciju u ovom trenutku. Mislim da to nikad nismo imali, da imamo 4 producirane hrvatske serije koje izlaze van kao premijerni sadržaj. Dakle, bez obzira na tu tešku situaciju financijsku, HRT zbog svoje javne uloge, zbog načina kako se upravlja i pristupa ulaganju u program, kombinirajući i neke druge izvore financiranja, zapravo uspjeva producirati visoko kvalitetne sadržaje kojih, da nema Hrvatske radiotelevizije, takve sadržaje Hrvatska uopće ne bi proizvodila. I sve ono što radimo, dakle, paralelno, zato sam uvodno ispomenula i Zakon o elektroničkim medijima i nove obveze koje smo uveli za ulaganje u audiovizualnu proizvodnju, zapravo stvaramo taj jedan jedno okruženje u kojem mogu nastajati tako jako visoko kvalitetni, posebno igrani audiovizualni sadržaj. Jednaka je situacija sa kontinuiranim ulaganjem i u neovisnu produkciju dokumentarnih sadržaja i u ono što se radi unutar Hrvatske radiotelevizije. Ogromna je uloga Hrvatske radiotelevizije kroz sve svoje kanale i radijske, ali i televizijske, pa i ovo što se sada diglo kroz HRT i za hrvatsku glazbu. Dakle, sve su to oni segmenti nacionalne, kulturne i kreativne industrije koji bez javnih radiotelevizijskih servisa ne bi mogli opstati, ne bi se mogli razvijati, a to nije nužno uvijek prvo što pada na pamet ljudima kad razmišljaju o Hrvatskoj radioteleviziji. Uglavnom se to sve svede na IMS kao nekakav ključnu temu, kao što je rekao i zastupnik Ivanović. Ne kažem naravno da je i informativni program jednako važan, ali nikako ne smiju zanemariti drugi program. I u tom smislu mislim da je jako važan podatak da su i linearna i nelinearna emitiranja dječjeg programa sa ovim što je napravljeno na trećem programu sa jutarnjim fiksnim dječjim programom pokazuju veliki doseg. I to povezujem i sa tim zajedničkim naporima svih koji djeluju u području medija za ulaganjem u medijsku pismenost. Jer ako mi ne uspijemo odgojiti publiku koja će znati prepoznati, vrednovati i konzumirati kvalitetan sadržaj, onda je za ludu bilo kakva reforma financiranja i dodatna ulaganja ako nećete imati publiku koja će biti svjesna da takve sadržaje treba približiti publici pa onda i konzumirati. To su sve veliki zahvati. Mislim da je važno nikad ne izgubiti iz vida tu javnu ulogu, javnu funkciju. Tu je zakon postavio jako dobar okvir, a kažem, vidjet ćemo i kroz raspravu. Mi što se tiče Ministarstva kulture i medija pratimo što se zbiva u drugim zemljama. Osobno uvijek sam bila jako protiv
proračunskog financiranja javnih servisa s obzirom na našu tradiciju, na našu fragilnu demokraciju, a i ovo što je govorio gospodin Popovac, tu sklonost stalnog udara i stalnog demontiranja institucija umjesto da radimo na tome da ih zajednički izgrađujemo. Ali mislim da ćemo morati naći neki model koji će dati potrebnu stabilnost i potrebnu razinu ulaganja da bi ljudi koji vode HRT onda mogli i politikom plaća i naravno ispunjavajući ugovorne obveze i javnu funkciju privući one najkvalitetnije i najbolje koji će prepoznat da upravo na javnom radiotelevizijskom servisu imaju najbolje produkcijske i druge uvjete. Hvala lijepo, gospodine Ivanović, pa gospodine Popovac. Hvala lijepo. A možda samo par činjenica koje mislim da su bitne za ovu raspravu. Kreativna industrija u Hrvatskoj, kad se gleda udio u BDP-u, je vrlo, vrlo jaka. Ona ima svoj potent, skoro al pari poljoprivredi. Prema tome, neovisne produkcije koje se javljaju i koje evo rade i za Hrvatsku radio televiziju po zakonu o HRT-u, naravno, pa i za nacionalne kuće koje će po novom zakonu o elektroničkim medijima morati dati priliku neovisnim ljudima koji se bave sa izradom određenih programskih sadržaja, je nešto što je dobro. Na kraju uvijek će ostati pitanje svih pitanja. A tu mislim da u politici je počeo vladati konsenzus i mislim da je to dobro. Shvatili smo svi da su plaće općenito u javnom sektoru izrazito male. U svim područjima javnog djelovanja i Hrvatska radiotelevizija spada u taj segment. Kad pričate ljudima koji rade u dopisništima Hrvatske radiotelevizije, pa to su ne izrazito male, nego premale plaće za posao koji ti ljudi obavljaju u datim trenucima i njima stvarno treba reći jedno veliko hvala za ono što čine da svaka informacija iz svakog tog kuta Hrvatske dođe do svakog građanina u Republici Hrvatskoj. I to je pitanje, naravno pitanje svih pitanja. Ono što je uvijek tema na sjednicama odbora kad se podnosi izvješće o radu Hrvatske radiotelevizije, broj uposlenih koji je 2800, koji stagnira čak ako ćemo pratiti unazad nekoliko godina, ali su plaće izrazito male, dobna struktura je vrlo visoka, iako stručna sprema je ok, godine su te koje čine svoje, novo vrijeme hoće brzo i jako brzo, zato je potrebna prilagodba, to nije nešto što se može postići preko noći. Po meni su dvije stvari koje su bitne. Naravno, neovisne produkcije koje su našle svoje nebo pod suncem, a rade za Hrvatsku radioteleviziju. I drugo, ovaj institut plaća, izazova. I ono možda što je još isto bitno, a naši sugrađani često miješaju i stavljaju u isti koš javni servis Hrvatske radiotelevizije sa ostalim komercijalnim televizijama i onda se često pitaju pa kako može neka druga televizija, a vi ne možete. Ne može iz dva razloga, prvo što ju zakon obvezuje na nešto drugo, a drugo što sama riječ kaže da nije komercijalna, prema tome komercijalni prihod koji se ostvaruje od prodaje marketinga je ograničen na Hrvatskoj radioteleviziji. Prema tome, pomlađivanje u svakom slučaju, veće plaće i to je izazov koji je gospodin Šveb, sjećam se njegovog intervjua na odboru za medije, stavio u svoje prioritete. Hvala lijepa, gospodine Popovac, što vi mislite o rekonstrukciji i pomlađivanju plaćama. Interesantna je situacija da kad se mijenjaju plaće, evo to su me zamolili zaposlenici da pitam, onda je Hrvatska radiotelevizija javni servis, kad se dižu plaće državnom servisu, kad se dižu plaće javnom servisu, onda smo mi državni servis. Dakle, stalno to neko prebacivanje loptice. Pa uvijek je pitanje plaće temeljno pitanje, jer na koncu konca svi ljudi rade za novac. Na HRT-u nikada plaće nisu bile visoke i bili su drugi neki benefiti, ali plaća nikada nije bila baš naročito najveća u sektoru. No, ovoga časa mi se suočavamo sa pucanjem modela poslovanja, ono
Nekad smo mi govorili da postoje novi mediji, a sada se za HRT, za sve javne servise, televizije i radija kažu legacy mediji, ono predpotopni. E sad, poslovni modeli ne funkcioniraju, ne funkcioniraju u tisku. Dakle, HRT, javni servis, je jedan kanal za distribuciju medijskih politika koje svaka zemlja mora imati. E sad, ono što smo propustili ovdje reći je važnost, recimo, Fonda za pluralizam medija. Neki dan smo tu razgovarali, ali recimo, da nema HRT-a, ovoga časa nijedna lokalna televizija u Hrvatskoj ne bi mogla živjeti, jer značajni dio njihovih prihoda su iz Fonda za pluralizam medija, odnosno onih 3% iz pristojbe. Dobar dio lokalnih radiopostaja ne bi mogao funkcionirati, ne bi mogli funkcionirati neprofitni portali, jer je to najznačajniji dio financiranja. Dakle, kroz HRT se financira i umjetnički i uopće medijski sektor. Pa mi smo ovdje sad zaboravili, recimo, djelatnost glazbene proizvodnje Hrvatske radiotelevizije i njenu ulogu u društvu. Pa ste, to su programi koji koštaju svugdje na svijetu. Tome, HRT apsolutno ima svoju vrijednost, ima neke svoje slabosti. A te neke možda slabosti će se pokazati sad i u budućnosti da su možda bile prednosti. Recimo, HRT od svih institucija je najmanje monolitna institucija u Hrvatskoj. Odnosi unutarnji i jedna dinamika, jel, rasprava koja je mene osobno nekada strašno zžicirala, ali gledajući sada sve trendove u svijetu, pa to je nešto što je u stvari dobro. Znate, ja sam mislio nekada da to HRT-u narušava kredibilitet, ali ne, i taj unutarnji demokratski proces, ok, gledatelji i uopće građanstvo će vidjeti da tu postoji dinamika procesa prema tome da nema onoga što zovemo cenzura, jer ako i unutar jednog kolektiva radnički možeš na taj način raspravljati, to znači da postoji prostor slobode. Pitanje kredibilnosti medija je danas pitanje u svijetu broj jedan. Platforme koje uzimaju apsolutni primat nad svim, nas sviju, novinarsku struku, medije, upravljače medija, donositelje medijskih politika, moraju sve sjest za stol i da vrlo konstruktivno vidimo kako se oduprijeti svim novim trendovima. Kaže, mi nismo izolirani od ostatka svijeta. Ljudi rade silna istraživanja vani na te teme. I silna je zabrinutost za opstanak i opstojnost medija. I zato mislim da je ovo baš pravo vrijeme da sjednemo, razmislimo kako ćemo se odnositi prvo u našem središtu medijskog sustava. A to je HRT. Središte medijskog sustava u Hrvatskoj je HRT. Novinarska profesija je po plaćama na razini tekstilne industrije. To je normalno. Pa vi ne možete imati osobu koja vas informira, koja će se vjerovati, koja je točna, koja je obrazovana, za minimalac. Najbolji studenti, najbolja djeca nam danas napadaju na pamet se baviti novinarstvom. Jer jednostavno neće moći živjeti od toga posla dostojanstveno. Hajmo vidjeti kako tu stvar promijeniti, kako vratiti dostojanstvo i novinaru i svakom medijskom djelatniku i onda na taj način zaštititi naš demokratski poredak, jer na ovaj način sa platformizacijom, sa informiranjem od strane nekakvih influencera, mislim da nismo na dobrom putu. Hvala. Hvala lijepa. Vrijeme je za vaša pitanja. Evo ja vas lijepo. Izvolite, kolega. Ja sam Mladen Iličković, novinar Hrvatske televizije i urednik dviju emisija Ekozona i Zelena linija. Hvala ti Bože da ne radim u EMS-u, radim u obrazovanju i znanosti. Dakle, neću o tome pričati zašto, ali htio sam reći da ta tromost koju mi novinari gledamo, s kojom se politika odnosi prema HTV-u, znači 13 godina, je dovela do toga da je upravo pitanje zašto mi ne proizvodimo dulm zemlje. I to je postavljeno pitanje onima koji tu nisu, a to su voditelji programa.
jer je ravnatelj zadužen za financijsku stabilnost, ali osnovno je pitanje koje u budućnosti moramo postaviti je koje sadržaje ćemo mi proizvoditi, po kojoj cijeni, u kojim uvjetima, jer televizija je skupa stvar, ako želimo proizvoditi jeftino, to će izgledati jeftino i nevjerodostojno. I a kada odgovorimo na ta pitanja, onda nam neće se u nama događati ta nelagoda da mi koji smo stalni zaposlenici, potplaćeni, znači nama je 4 puta manje rasla plaća za vrijeme ove vlade, za razliku od javnih službenika, njima je 45%, nama 10%, onda mi nećemo imati taj dojam da mi moramo proizvoditi jeftino i loše da bi vanjske produkcije proizvodile kvalitetno. I to je kraj priče. To je ono što sam htio reći. Hvala. A tko želi, izvolite, ministrice. Ja se ispričavam, ja samo moram na ovo reagirati. Dakle, ne bi bilo dobro da rasprava otiđe u smjeru toga da je vanjska produkcija tu zato što nema produkcijskih uvjeta za one koji rade na Hrvatskoj radioteleviziji. Dakle, mislim da je svima koji se bave javnim servisima poznato da su udjeli budžeta za neovisnu produkciju, kada govorimo o javnim servisima, definirani europskim direktivama, upravo zato i na tragu ovoga što je govorio i gospodin Popovac, da bi se zapravo podizala ukupna kvaliteta, ukupni kvalitet programa u svim medijima i u svim platformama. Dakle, uloga, neke uloge koje ima javni servis, a jedna od uloga je ulaganje u neovisnu produkciju, je razlog zbog kojeg ima, ako tako možemo reći, povlašteni položaj u smislu financiranja. Dakle, to ne isključuje jedno drugo. Pitanje, ono o kojem smo razgovarali, dakle, konsolidacije Hrvatske radiotelevizije, strateškog usmjerenja, što je ono što će proizvoditi zaposlenici, a što je ono što će se proizvoditi kroz neovisnu produkciju u kojem opet rade najbolji kreativci, je još jedno od pitanja s kojim se bave svi javni radiotelevizijski servisi. I to je isto tako jedna dosta bolna tema, jer je ona u jednom dijelu vezana i uz poslovanje i uz restrukturiranje, pa ona je jednim dijelom i sindikalna. Ali ključno je pitanje što je ono što publika dobiva kao najbolju vrijednost i najkvalitetniju javnu uslugu. Nisam za ludu rekla da sam istovremeno i ministrica zadužena za medije, ali i ministrica koja brine o cjelini kulturnih i kreativnih industrija. I za nas kao publiku je važno da HRT prikaže najkvalitetniji audiovizualni sadržaj. Je li on nastao tako što su urednici na HRT-u izabrali takav sadržaj izvan HRT-a ili unutar HRT-a, to je već pitanje određenog medijskog tržišta. Ali za građane koji plaćaju HRT je interes da dobiju najkvalitetniju javnu uslugu. I mislim da tu nije dobro stvarati od neovisne produkcije nekakve neprijatelje HRT-a. Pa nije HRT u problemu poslovanja zato što naručuje sadržaje od neovisnih produkcija. To je potpuno jasno. To mu samo doprinosi i donosi vrijednost, jer u krajnjem slučaju samo onaj uvozni kvalitetni sadržaj koji biraju urednici je isto tako negdje netko proizveo najčešće u različitim oblicima koprodukcija ili neovisnih produkcija. Gospodin Šeb. Pa, to je pitanje koje često to pitanje dođe meni na stol ili u raspravama na programskom vijeću, nadzornom odboru, pa čak i na saborskom odboru. Vlada ta jedna mišljenje unutar kuće da zbog toga što puno ulažemo u vanjsku produkciju su plaće manje. To moram odmah demantirati da to jedno s drugim
nema izravne veze. Mi imamo zakonski okvir po kojem tih 15% našeg budžeta smo dužni dati u neovisnu produkciju. Tako je to u svim europskim zemljama, pa i kod nas. Možda postoci malo variraju, nisam siguran, ali temeljna ideja je ta da javni medijski servis potiče razvoj te kreativne industrije. Naša programska nekakva programsko promišljanje ide u smjeru velikog težišta na investiranje u vanjsku nezavisnu produkciju dijela trajnije vrijednosti. Prvenstveno igranog sadržaja. Tu i tamo nešto ima i dokumentarnog. U internoj produkciji, evo, na primjer, imamo sad zadnji primjer odličnog posla, to su kolegica Valiđić je napravila odličan serijal, odlične su kritike, odlične prime produkcije, to je interna produkcija. U vanjskoj produkciji imamo neke stvari tipa knjazalište i tako dalje. I u toj nekoj kombinaciji tu uspijemo, ja sam uvjeren da uspijemo pred bolju kvalitetu, bolju javnu vrijednost našim građanima nego da se smisla. Ali će uvijek biti ta jedna kombinacija toga. Kako će to u budućnosti biti, to je jedno veliko je to pitanje i za sve nas zajedno, dobrog promišljanja buduće organizacije HRT-a u smislu, što je ministrica spomenula, što ćemo mi proizvoditi u kući, a što će biti projektno orijentirano i time pogodno za nekakvo naručivanje na tržištu. To je ostaje pred nama kao veliko pitanje. Poštovanje. Izvolite. Ja bih vas lijepo molila, gospodine ravnatelju, evo 60 minuta slušamo o budućnosti Hrvatske radio televizije, da izrijekom nije spomenut Hrvatski radio. Ja bih vas molila da ipak minutu posvetite budućnosti Hrvatskog radija, da čujemo vaše razmišljanja. Jeste li upoznati sa problemima s kojima se kolege na radiju susreću, koliko je program okljaštren, koliko je novinara otišlo i kakvi će biti, kakva je budućnost Hrvatskog radija, kakvi će se sadržaj proizvoditi i koliko ćete u svemu tome misliti na ljude na radiju? Hvala. Hvala lijepa za to pitanje. Mislim da sam baš izrijekom ispomenuo Hrvatski radio, ali istina, naglasak je više do sada tu raspravi bio na televiziju. Hrvatski radio je apsolutno važna okosnica čitave Hrvatske radio televizije i radio komedij je po svemu sudeći, po svim istraživanjima u biti u manjem problemu nego televizija. Radio ima svoje zakonitosti i ima svoju publika, doživljava radio kao nešto što se sluša prvenstveno u autu i na putu i tim ima nekakvu drugačiju strukturu od televizije. Hrvatski radio ima danas vrlo kvalitetan program i mislim to je i dokazuje činjenica da se ni na programskom vijeću pa ni na saborskom odboru ne pojavljuje puno pitanja i upita oko kvalitete svog radija. Radio je tu jedan iskorak i Hrvatski radio definitivno ima svoju budućnost. Evo, mi smo unazad par mjeseci smo iskazali dodatni napori. Hrvatski radio je lansirao 6 novih tematskih radio kanala sa glazbenih kanala, Hrvatski radio klasik, jazz, pop, klape, tambura, rock, ja mislim. I to, događaju se promjene u šemama, pogotovo Hrvatski radio drugi program ima iskorake i nastavljamo sa razvojem. Radio je u smislu i organizacije troškova puno jednostavniji od te komplicirane i vrlo skupe televizije i ujedno promjene u trendovima slušanja i konzumacije radija nisu tako velike kako u televiziji. Tako da za budućnost radija ja sam puno manje zabrinut nego za budućnost televizije, da budem iskren. Dobar dan, Šimun Miloš, zaposlenik Hrvatske radio televizije. Govorimo o budućnosti Hrvatske radio televizije, a nažalost čini mi se da se nismo dotaknuli temelja,
a to je poštivanje zakona, internih akata HRT-a i pravilnika HRT-a. Vi ste, gospodine ravnatelju, dobro upoznati sa jednom situacijom u jednoj službi, jednom odjelu u našoj kući, u kojoj je više od polovica zaposlenika tog odjela zatražilo smjenu svog rukovoditelja zbog njegovog nepoštivanja pravilnika internih akata i zakona Republike Hrvatske, što je dokazano. Postoje materijalni dokazi za to. Već godinu dana vama dolaze dopisi s molbom da reagirate na taj slučaj. Zbog čega ne reagirate? Možemo li se nadati da će taj slučaj biti riješen? Jer vjerujem da ćete se složiti da za bilo kakav rad svih zaposlenika naše kuće osnovni uvjet je da zaposlenici mogu raditi dostojanstveno u okolnostima u kojima se poštuje pravilnik i interni akti HRT-a i zakon Republike Hrvatske. Evo, hvala. Pretpostavljam, niste izrekom rekli o kojem slučaju se radi. Pa, htio bih ostaviti slučaj anonimnim, ali vjerujem da primjer funkcionira za sve službe, jer to nije jedini primjer. Mislim, ako sam ja u pravu, prednjevajući o kojem slučaju vi govorite, u tom slučaju je taj da je postojala je prijava protiv gospodina kod povjerenika za nepravilnosti, koji nije uspio dokazati da je bilo, bilo kakvih zakonskih nepravilnosti, a ta služba podijeljena je, pola radnika je zadovoljna sa svojim šefom, a pola nije. Osim toga, to je sve u domeni ravnateljice programa, tako da ja nisam baš tu izabrao. Ako vas mogu ispraviti, ljudi koji su napravili prijavu su svojim imenom i prezimenom i OIB-om pismeno potpisali se i njih je više od polovice službe, a ne radi se zapravo o broju ljudi koji trebaju prijaviti slučaj. Ja se ne bi složio s vama da nije dokazana stvar. Stvar je dokazana. Po našim internim aktima postoji povjerenik za nepravilnosti koji istražuje i donosi sugestije u upravi što postupiti. Po toj sugestiji nije bilo dokazano da je to što su kolege prijavile. Ali mislim da je ovo malo interna stvar za ovakvu raspravu. Dobro, hvala lijepa. Ima li još pitanja? Evo, ima otraga u zadnjem redu nekoliko ruka. Pa. Dobar dan. Dakle, samo sekundu, nešto sam si zapisala. Prvo bih htjela samo se referirati na gospodina Popovca koji kaže da su plaće loše. Jesu za većinu ljudi koji rade, ali za ljude koji rukovode su plaće puno sigurno dobre, vrlo dobre, i razlika između ogromnog broja ljudi koji, kao što je rekao sadašnji ravnatelj, su ispod ili oko minimalca i onih koji upravljaju su ogromne, prevelike, sve veće i veće. Ne bih htjela kvariti zabavu, vidim da se dosta priča i o vanjskim produkcijama, o ovom onom, bla bla bla, ali mislim da imamo slona u sobi i slon se zove IMS. Na vaše pitanje, ministrice, a kako bismo trebali birati bilo koga, svakako u puno neovisnijem i transparentnijem od jednostavne političke većine procesu. Vi vrlo dobro znate da je Europski akt o medijskim slobodama u članku u kojem se referira na javne medijske servise, osim stabilnog i sigurnog financiranja javnih medijskih servisa, propisuje i odvajanje uređivačke politike od političke većine. Ovakvim zakonom i postojećim regulativom u kojem se jednostavnom većinom u Saboru biraju sva tijela koja upravljaju ili kontroliraju rad javnog medijskog servisa, to je glavni ravnatelj, većina u nadzornom i većina u programskom vijeću, svakako ne možemo osigurati neovisnost i profesionalni rad i neovisnost od političke većine, što osjećamo u našem programu. Još samo kratko bi se također referirala na gospodina Popovca. Vi ste rekli rečenicu da
upravo zbog naše unutarnje, nešto ste rekli, slobode da raspravljamo, se pokazuje da nema cenzure. To jednostavno, ono, apsolutno nije točno. Udruživanje ljudi propisano je Ustavom i zakonima Republike Hrvatske. Zaposlenici se Ustavom, prema Ustavu, smiju udruživati u sindikate, te pregovarati i imati tu, kako ste rekli, slobodu unutarnje rasprave, i to nema apsolutno nikakve veze, niti je pokazatelj izostanka cenzure na HRT-u. Izvolite, ministrica. Prvo, ja bih zamolila, kao i svaki put, a ponovit ću, imali smo jednu tematsku sjednicu odbora u Saboru na koju sam se odazvala osobno, da ne bacamo olako tezu o cenzuri u eter. Kolegica Sever, koju iznimno poštujem kao predsjednica Europske federacije novinara, Majo, jako dobro znate da je to kazneno djelo i uvijek se nelagodno osjećam kada netko u kontekstu bilo kojeg medija u Hrvatskoj tako olako baca termin cenzura. Sad ste, ovaj čas ste rekli, rasprave nema veze s cenzurom. To je jedina kontekst u kojem sam ja spomenula riječ cenzura. Dakle, ja se nisam olako razbacivala riječu cenzura u javnom prostoru. Samo sam se referirala na njegovo, ajmo reći, olako razbacivanje riječu cenzurom. Ništa drugo, niti jednim slovom. Dobro. Evo, ja samo apeliram, dakle, neka to bude onda ovako nekako ni iz čega, da riječ cenzura, da termin cenzura, ja bih se vrlo nelagodno osjećala kao ministrica zadužena za medije, da se bilo koji medij u Hrvatskoj cenzurira, pogotovo da je to slučaj sa javnim radiotelevizijskim servisom ili, ne daj Bože, sa našom nacionalnom novinskom agencijom. Što se tiče pitanja izbora, ovdje moram i osobno, dakle, nosim nekoliko šešira. Sada sam ministrica, tada kad se donosio zakon 2010. sam bila državna tajnica, onda sam u razdoblju kad je stupio na snagu zakon koji je ustrojio ovakav način izbora, bila predsjednica programskog vijeća. Ja smatram da niti prije, dakle, za vrijeme zakona, mislim da je gospodin Popovac sada po tom zakonu bio izabran za ravnatelja, niti za vrijeme gospodina Radmana, koji je bio izabran po zakonu, koji je ustrojio, dakle, ovakav način izbora, a ovdje su i mnogi kolege koji su u to vrijeme imali važne uredničke funkcije, pa niti za vrijeme gospodina Bačića, prije njega je bio privremeno, mislim, gospodin Markota, niti za vrijeme gospodina Šveba nije bilo problema vezano uz način izbora ljudi, jednostavno zato jer na Hrvatskoj radioteleviziji rade profesionalci. Jesu li svi ili jeste li svi vi uvijek zadovoljni izborima čelnih ljudi? Niste. Neko misli da je bolji ovaj, neko misli da je bolji onaj. Osobno smatram da bez obzira na način izbora, ono što jamči neovisnost je profesionalizam zaposlenika. I zato treba ulagati u profesionalno novinarstvo, ne samo na Hrvatskoj radioteleviziji, nego i u svim medijima. I mislim da tu jako važan doprinos mogu dati i strukovne udruge i sustav obrazovanja i publika svojim komentarima i interna demokratičnost svakog, kroz internu demokratičnost svakog medija, kroz statute medija i tako dalje.
Tako da ja mislim da je postavljati, isključivo stavljati stvari u kontekst izbora, s tim da ja nisam bila sretna i to svi znaju načinom kako je tada izmijenjen zakon, međutim, podsjetit ću, nismo mi to napravili, napravio neko drugi. Gospodine Popovac. Ma ja bih želio dvije stvari naglasiti. Jedna, nije moja namjera bila kad sam govorio o konstruktivnom tonu, pa čak i unutarnje i dinamičke rasprave, da su dobre i da ih se može učiniti dobrim za javnu percepciju, pa sam usput spomenuo možda da bi to i otklonilo dojmove u vidu cenzure. Dakako da je to zakonom dopušteno, ali ja mislim i potiče se, ali ja mislim da to treba raditi i što češće samo u konstruktivnom tonu. A nisam mislio ni da to može utjecati ni pozitivno ni negativno na pojavu, ali na percepciju svakako da. Ono što ću sada kazati da je glavni problem HRT-a u odnosu prema politici. Znate li kad je zadnji glavni ravnatelj dočekao kraj mandata? Mirko Galić je bio zadnji glavni ravnatelj, ali čak nije on drugoga, jer je u pola drugoga mandata otišao. Dakle, kontinuitet institucije stvara instituciju, a ne izborni plijen. Pa ja se jako dobro sjećam zašto je promijenjen zakon, da je ponovo vraćeno na odlučivanje u Sabor. Zašto je vraćeno na odlučivanje u Sabor? Pa mislite da je dvotrećinsku većinu u jednom prilično heterogenom tijelu, kao što su bili nadzorni odbor i programsko vijeće, u ono doba bilo lako dobiti? Nije. Ako pogledate čak ideološki, jedno prilično šaroliko društvo je to bilo i bilo je jako teško to postići. Da ne bi bilo pro domo suo i tu ću stati, ali radilo se samo o tome što zakonitog načina za smjenu tadašnje uprave nije bilo, osim promjene zakona. Burke i Brooks u jednoj, a preporučam toplo tu knjigu, Socijalnoj politici i medija, i gle čuda, baš na mjestu kad govore o javnim radiotelevizijskim servisima, kažu da su često u povijesti bili jednako bitni koncepti kao i ličnosti koji su provodili te koncepte. Stoga, mislim da je došlo vrijeme, doista, i ponovo ću se vratiti, da u jednom konstruktivnom duhu razmislimo o našim profesijama i o našoj industriji, da se posvetimo tome, pa da, i javno možemo reći, ne valja, ono što ne vrijedi, ne vrijedi. Ali ajmo se mi malo usmjeriti, kako napraviti da vrijedi? Imamo li neke prijedloge kako da napravimo, a da vrijedi? A ja mislim da vrijedi. Ja mislim da osim anegdotalnih kritika koje se mogu dati, da je to jedan posve pristojan javni servis. Ja sam i protiv paušalne potpore, ali za Boga miloga, nije loše. Može biti bolje i treba biti bolje. Ajmo se usmjeriti kako da bude bolje. Evo, to je ono što nam fali. A onda ćemo doći, ako budemo konstruktivni, doćemo i na idealno rješenje i za upravu i za urednika. I urednike. Samo konstruktivno. Hvala vam. Hvala lijepa, kolega Zonko. Evo, Danijela se bila javila, ali ja ću, ako mogu prije nije, pitanje za ministricu. Spomenuli ste zakon o HRT-u, da on vjerojatno sada će se prije izbora neće donositi, nego tek nakon izbora, ovisno naravno ko bude formirao vladu. Moje pitanje je zbog čega se on prije nije dogodio, s obzirom da smo bili pričali o tome da bi on trebao biti i da je on bio jedno od predizbornih obećanja. Što je priječilo to da zakon već imamo? To me vi pitate. Vi me pitate to. Da. Pa evo, recimo da ja mislim da moramo imati jedno okruženje za izmjenu zakona o Hrvatskoj radioteleviziji, jedno okruženje povjerenja. Ja mislim da njega treba graditi, zato sam spomenula uvodno da smo napravili jednu kvalitetnu analizu medijskog sustava, da smo mijenjali zakon o elektroničkim medijima,
da smo započeli rad na jako važnom krovnom zakonu o medijima i da bi po meni nakon toga trebalo razmišljati i o zakonu o Hrvatskoj radioteleviziji. Međutim, nisam za ludu spomenula te transformacije koje prolaze svi europski javni radiotelevizijski servisi. Naši kolege su proučavali različite modele. Međutim, naš sustav reforme, porezne reforme, nije dozvoljavao daljnji razvoj tog koncepta koji bi se temeljio na porezu na dohodak. I jednostavno moramo se odlučiti koji je to sustav koji će osigurati trajnu stabilnost financijsku da bismo mogli pristupiti izmjeni zakona. Dakle, ja mislim da je to proces. Činjenica je da se stvari na medijskom tržištu jako brzo mijenjaju. Činjenica je da je u ovom trenutku u raspravi i EMFA, dakle European Media Freedom Act, i da je jako puno toga o čemu treba istovremeno raspravljati. Hvala lijepa, gospodin Čev. Samo bi se nadovezao kratko s obzirom na European Media Freedom Act i činjenicu da mi kao član EBU-a aktivno sudjelujemo u raspravama i tom trijalogu koji sad počinje vezano uz finalizaciju. Svi medijski servisi u Europi, već sam to više puta danas spomenuo, suočeni su se sa poprilici istim setom izazova. Jedan set izazova kreće iz pozicije komercijalnih medija i postavljanje tog pitanja da li nama treba javni medijski servis. S druge strane, postoji činjenica, ja vjerujem da se u ovoj sobi bar svi skupa možemo složiti, da je javni medijski servis jedan od sidrišta, jedan od kamenja temeljaca demokracije. I u tom nekom razlogu pojavljuju se populističke politike koje čak i na jednom sjeveru, u jednoj Skandinaviji i Finskoj, na primjer, evo sad je došla nova vlada u Finsku koja prvo što pokreće pitanje, preispitivanje načina financiranja Vaelija. Dakle, imamo taj jedan trend populističkih politika koji nije samo, čak ni jedan razvijeni sjever nije toga. I u tom kontekstu, ako čitate European Media Freedom Act, postoji taj proximity to government. Činjenica je da svaki javni medijski servis, pa samim time što se financira putem nekakvih zakona, lex specialis zakona, putem pristojbe ili iz državnog proračuna ili porezom, je po prirodi stvari blizu parlamentu, blizu saboru, blizu konceptu političkog odlučivanja. Tako je to i u Engleskoj, i u Italiji, i svuda drugdje, pa je tako i kod nas. I sad tu, u tom cijelom setu definicije danas, kad se stavi uz sve to, Media Freedom Act, kad se stavi činjenica da se medijsko okruženje drastično, da se ono iz korijena promijenilo u odnosu kako je to bilo prije 15, 20 ili 30 godina. I činjenica također da je ti javni medijski servisi koji sad jedan za drugim slave 100. rođendan, nedavno je to slavio BBC, evo i HRT za 2 godine će proslaviti svoj 100. rođendan. To su stare institucije. To su institucije koje imaju veliku tradiciju i kao takve prirodom, vlastitom prirodom pokušavaju zadržati postojeće stanje. Ili famozna činjenica kad ja razgovaram sa svojim suradnicima, joj pa to smo tak radili 30 godina, to se tak radi. Ne, to je dalje to dobro, u nekim stvarima je to dobro, ne, ali mislim da je u medijima to jako loše. Zato mediji više nisu isti kakvi su bili 30 godina. I time, načinom financiranja, načinom pozicije u društvu i definicijom obaveza koje treba veliti raditi, u tom nekakvom sve digitalnom svijetu, kad će stvar biti još kompleksnija nego što je sad. Sad bar imamo tu nekakve frekvencije, imamo neke odašiljače koji imaju limitiran broj kapaciteta, pa nema 150 kanala na svakom daljinskom, ne? Ali jedan put kad će sve biti na internetu,
Tu će trebati pronaći sadržaj. Tu će sasvim drugi algoritmi, drugačiji pristup i uredništvu i krenu toga zavladati. To sve ukazuje na to da se moramo svi mi educirati. I ne možemo zadržati postojeće stanje jer je to štetno i za javnost i za sami javni medijski servis. Tako da tu je ta jedna činjenica koja od nas zahtjeva nije samo pitanje zakona riješiti financije. Tu je pitanje i toga kako ćemo se mi svi zajedno transformirati, koliko ćemo mi svi zajedno učiti i u hodu mijenjati stvari, prihvaćati te nove inovacije, a u konačnici i inovirati. Jer ne postoji nekakva IBU knjižica koja će nam reći što točno i konkretno trebamo napraviti. Svi istražuju i svi traže taj novi medijski svijet i kako u njemu ostvariti svoju javnu funkciju. I s tim povezano ovo što Josip govori, da, mi tu nema nikakvog načina da ili bilo nekakav zakonodavac to propiše ili to je zadatak za nas. To je zadatak za nas, sve medijske radnike, da dođemo zajedno do nekakvih rješenja koje ćemo onda implementirati u zakon i s vjerovanjem da radimo dobru stvar, svi to zajedno pokušati implementirati. A promjene će biti korijenite i teške. I samim tim neće se svima svidjeti. Hvala lijepa. Izvolite, kolegice. Evo, ja osim što sam profesionalna novinarka, sam iz kreativnih industrija i skoro pa cijeli život sam na tržištu. Zanimljivo je recimo da je HRT, zapravo njegova kvaliteta, se najviše zapravo procjenjuje baš po IMS-u. To je, dakle, informativni program koji je, na primjer, na datum 30.10. imao AMR 6.71, share 22.60, reach 14.5, a RTL u isto vrijeme, znači za svoj dnevnik, je imao 5.65, share 20.71, reach 5.65, dok je Nova TV bila nekako najgledanija i najviše se zapravo ljudi tamo zadržalo. Mislim da HRT-u nedostaje... Izvor je, poslali su mi ljudi koji se bave tim šerima i ostalo, zato što prodaju inače svoje usluge tim televizijama. Evo, pitat ću ko je točno bio, mjerite pa ću vam to reći. Mogu sam završiti do kraja svoju misiju i rečenicu. Hvala, kolega. E, i onda, evo, samo da ja sad nastavim dalje. Znači, ono što je meni isto problematično, kao neko ko je na tržištu i ko radi u interesu javnosti, je zapravo ukidanje te pretplate. Mislim da smo imali primjer Australije, to je bilo ne znam koje godine, 2010. ili 2009. kada su oni zapravo ukinuli pretplatu za svoju televiziju i onda je zapravo televizija bila potpuno uvjetovana odlukama vlade, odnosno njihovog parlamenta. Onda su zaključili da to baš i nije dobra opcija niti ideja, pa su ponovo vratili nekako taj javni servis narodom, odnosno publici, a nadalje što je zapravo problematično na HRT-u jest to što nezavisni, dakle, producenti od kojih se otkupljuju sadržaji, neki su zbilja vrlo kvalitetni i svaka čast, evo ova Dulum zemlja, da, apsolutno, to je moja draga kolegica koja stvarno radi dobre sadržaje, ali recimo bilo bi dobro da nekako bude to poslovanje transparentnije u smislu da se odmah kaže, na primjer, amount of money. Na primjer, kažete da imate toliko i toliko novca koje izdvajate za proizvodnju sadržaja nezavisnih produkcija. Treba vam toliko i toliko, ne znam, igranih filmova, toliko i toliko dokumentarnih filmova i toliko i toliko dokumentarnih serija, te televizijskih serija, zbog toga što je očito taj novac i ta blagajna vrlo ograničena. E sad, još bi bilo dobro da se recimo svi ti papiri koje mi predajemo kada se apliciramo na nezavisne produkcije budu recimo
ujedinjeni, znači da bude potpuno sve jednako kao sa HAVC-om, s obzirom da je HAVC, recimo, ja bih rekla nekakva krovna naša institucija koja se bavi, mislim, najviše ulaganjem u proizvodnju, razvoj scenarija i tako dalje. Znači, sve bi trebalo izgledati nekako uniformirano, jednako, jer se dogodi vrlo konfuzna jedna situacija gdje se u mnoštu tih papira i te ogromne administracije traže nekoliko puta ista stvar. Dobro, hvala lijepa. Evo, da gospodin Šveb komentira, pa ćemo onda nastaviti dalje. Može, evo, ja sam još samo završila, ako mogu, svoju misao. Bilo bi isto tako dobro da ljudi koji procjenjuju sadržaje se na kraju potpišu. Jer sad imamo kao potpisima zapravo cijelu komisiju. Kogoda je sjedio u toj komisiji, od Zovka pa do, ne znam koliko ih ima, 5, 6, 7, 10, svi su potpisani i pošalju vam, znači, odgovor. Mislim da je to vrlo neprofesionalno. Ono što radi, recimo, HAVC je nakon te podrobne analize, što nedostaje u ovome vašem scenariju ili vašoj emisiji, također kažu što bi možda trebalo ispraviti, jer postoji mogućnost da ako vam se nešto sviđa tema kao tema, onda možete pozvati neovisnog proizvođača pa dogovoriti s njime za iduću godinu, na primjer, ne znam, 2025, 26, 27. Tako da svim popričate što vam je zapravo veliki nedostatak u scenariju. Dobro, hvala vam lijepa. A ono što mislim da dnevniku nedostaje... Evo, molim vas da i ostale kolege dođu na red. Samo. Storytelling. Evo, hvala samo vam da lijepa. Se, ko hoće pričati još? Gospodine Švebo, hoćete vi krenuti? Pa dobro, ovo je bila niz sugestija na kojima se zahvaljujem i konstantno unapređujemo priču oko vanjskih produkcija. Nedavno smo potpisali aneks koregulacijskog sporazuma i taj nekakav vid suradnje, kolaboracija između HRT-a, zahtjeva HRT-a i potreba publike i kapaciteta kreativne industrije nalazi neki sve bolji sinkronitet. Mislim da se to i vidi u produkcijama koje se trenutno emitiraju, a i dalje postoji prostor za unapređenje i to svestrano radimo svakim danom. Hvala. Kolegice Miklaušić. Evo, ja ću samo kratko, jer u principu pa ću prepustiti kolegama dalje. Isto ne bih htjela remetiti sklad, ali u principu dobro je da se raspravlja s jedne i s druge strane. Naš pogled s HRT-a je nešto bitno drugačiji. Evo, citirat ću gospodina Popovca koji je primijetio da nijedan ravnatelj skoro nije ostao do kraja mandata. Vjerojatno bi ostao gospodin Bačić, da ga nije odvelo u Remetinec. Međutim, evo, gospodin Ivanković zna, smo bili na više saborskih odbora u kojoj smo raspravljali upravo stanju na televiziji za vrijeme gospodina Bačića. Strukovne su organizacije tada za njegovog mandata prema Saboru i javnosti uputili barem 20 priopćenja o stanju na HRT-u. Niko nije reagirao, dok nije reagirao DORH, USKOK u nekom drugom predmetu, koji je, vjerujem, duboko naštetio ugledu i časti HRT-a. Evo, osvrnut ću se kratko i na ono što je rekao kolega Iličković koji je otišao. Vanjske produkcije, naravno da niko nema ništa protiv njih i uopće ta loptica koja se pokušava vraćati otprilike i baš nije točna. Govorimo o kvaliteti onog što otkupljujemo, dalo bi se o tome raspravljati, samo ću spomenuti slučaj turističkog vodiča koji smo platili 230.000 kuna javnog novca po epizodi. Je li javnost trebala gledati odnos prema kipu Marije Jurić Zagorke na taj način, to je isto pitanje za urednike koji su by the way dobro plaćeni. Sljedeći slučaj, 7 godina imala ova vlast vremena da mijenja toliko oštro kritiziran zakon o HRT-u. Mislim da je to dovoljno vremena i za analize i za utvrđivanje promjena na tržištu. I evo, ono s čime ću samo zaključiti, da je cenzura sudski dokazana i to 3 puta pravomoćnim presudama u slučaju Zovko, pa onda i o tome se može raspravljati. Hvala lijepa. Pustit ćemo prije daljnjih pitanja ministricu i gospodina Šveba da komentiraju i sve ostale. Lijep pozdrav svima. Nikola Baketa, inače član programskog vijeća, ali ne govorim ispred programskog vijeća jer nemam taj mandat. Htio sam više o ovim
drugim stvarima, možda sada dotaknut ću se i vanjske produkcije. Kaže ministrica, ne može se ravnatelj birati kao mi koji smo na političkim funkcijama. Mislim, zapravo se ravnatelj bira upravo kao ministri koji su na političkim funkcijama, a to je kroz većinu u Saboru. Saborski zastupnici se biraju na izborima. Naime, stvar je, kažete, treba graditi povjerenje i zato nije donesen novi zakon. Zanima me što se napravilo u zadnja dva mandata da se zapravo izgradi to povjerenje u javnosti kako bi se mijenjao zakon. Znači, koji koraci su poduzeti, što vi smatrate da je poduzeto. S obzirom da smo imali i smjenu nadzornog odbora svojedobno, nisu bili pozvani kad je predavano izvješće. Izvješća programskog vijeća godišnja prilično kasno dolaze na saborski odbor, na rasprave. Čak i kada nije bilo dano pozitivno mišljenje svojedobno za rad, odnosno za izvješće glavnog ravnatelja, ona su bila prihvaćana. Jednostavno, ovo o čemu je gospodin Popovac govorio, o nekom i povjerenju i konstruktivnosti i slično, ja ne vidim da se nešto na tome radi. Jer ako programsko vijeće preda neki izvještaj u kojem ne daje pozitivno mišljenje na rad tadašnjeg ravnatelja, ne vidim kako onda se takva mišljenja ne uzimaju uopće u obzir. Tako da, ipak su to onda, po meni, praktički nebitna tijela sa strane saborske većine ili onoga ko će već u konačnici donositi tu odluku. Što se tiče vanjske produkcije, slažem se sa ravnateljem Švebom, često raspravljamo o tome. Ono što možda se ne bi složio, to je način na koji raspravljamo. Mi nikad nismo dovodili u pitanje i sada i prije trebali taj postotak trošiti na to, jer je jasno da po zakonu treba. Ono što je bila stvar je, to je pitanje kratkih formi, trebali te kratke forme, vi kažete treba uzimati dijela trajne vrijednosti, po meni te kratke forme koje su godinama bile otkupljivane, ne govorim sad o vašem mandatu, iako je toga i opet se otkupljuju. I drugo je pitanje koje sam često postavio na programskom vijeću i prije, a to je na koji način se odlučuje na što će se kod vanjske produkcije ići, na izravnu pogodbu, znači na izravno prema nekome od vanjske produkcije, a kako će se ići na javni poziv. I to su one stvari po pitanju transparentnosti, po pitanju odgovornosti na koje trebamo odgovarati kako bi onda bili konstruktivni na taj način razvijali i povjerenje i stabilnost javnog servisa. Dobro, hvala vam. Sad stanite s pitanjima. Molim vas, pustit ćemo ministrici da komentira i odgovori, jer je zovu druge obveze. Gospođo ministrici, ja se ispričavam jer je danas u 12.30 sjednica vlade, tako da sada moram otići. Dakle, pokušat ću još jednom ponoviti ono što sam rekla više puta danas, a to je da je pitanje donošenja zakona o Hrvatskoj radioteleviziji pitanje koje mora objediniti sva, dakle, i budući razvojni smjer HRT-a u kontekstu posebno ovoga što je govorio glavni ravnatelj, to je pitanje stabilnog i neovisnog financiranja i oko toga treba postići neki konsenzus. Osobno osjećam se prilično nelagodno kad se meni upućuje pitanje oko demokratičnosti ili nedemokratičnosti postupka izbora, jer ću ponoviti, ja sam nosila izradu zakona kada je usvojen zakon na koji se referirao i gospodin Popovac, koji je imao jedan vrlo složen sustav izbora po kojem su zaista tada izabran glavni ravnatelj. Međutim, podsjetit ću, premijer je bio Zoran Milanović, bez ikakve javne rasprave, jednoj vrlo brzoj proceduri izmijenjen je zakon. Međutim, evo ovdje ima nekoliko ljudi koji su tada bili urednici i ja i dalje tvrdim, jer sam tad bila predsjednica programskog vijeća, bez obzira što su oni došli, hajdemo reći, u jednoj proceduri koja možda nije bila najsretnija i najdemokratskija, s obzirom na brzinu izmjena i namjere, neskrivene namjere izmjena tog zakona, oni su se trudili profesionalno raditi svoj posao. I ja isto tako vjerujem da se i danas ljudi trude profesionalno raditi svoj posao i da nije korektno, nimalo korektno, prozivati, ja osjećam se osobno prozvano za ovu današnju situaciju, od ljudi koji su
to se ne odnosi na vas, gospodine Baketa, u tom trenutku kada su se dogodili takve nagle smjene, izmjene zakona, obnašali važne uredničke pozicije. Stoga smatram da je taj osobni stav, je li nešto dobro ili loše, je li može biti bolje ili lošije, uspješnije ili manje uspješno, ipak se zadržava na nekom osobnom stavu. A za nas je važno pratiti trendove, pratiti ispunjavanje zakona, ispunjavanje ugovora, pratiti realizaciju izvještaja. I došao je zaista krajnji trenutak kada u prvom redu, rješavajući stabilno, a neovisno financiranje, neki oblik neovisnog financiranja, moramo omogućiti HRT-u i upravi, koja je sad jedna, onda će u demokratskim izborima drugi put biti neka druga, da krene putem kojim idu svi javni radiotelevizijski servisi. Tako da ja mislim da možemo biti zadovoljni i dosegom, i ugledom, i situacijom u ovim otežanim okolnostima, da postoji vizija kako se treba unaprijediti stanje na Hrvatskoj radioteleviziji, naglasak na nelinearnu, na distribuciju sadržaja i promoviranje korištenja nelinearnih sadržaja i okretanje mladoj publici je sasvim sigurno nešto što je u ovom trenutku najvažnije, da HRT ne bi izgubio svoju relevantnost. I kao što sam rekla, vrijeme neposredno prije izbora nije vrijeme kad se donosi zakon o Hrvatskoj radioteleviziji. Mi smo donijeli vrlo kompleksne zakone u svom mandatu, i novi zakon o audiovizualnim djelatnostima i zakon o elektroničkim medijima. Smatrali smo da je vrijeme za donošenje zakona o medijima. Nažalost, nismo tu baš naišli na otvorenost svih dionika da s nama na tome rade, i ja vjerujem da će se nakon izbora, kogod bude preuzeo odgovornost, pristupiti izradi zakona o Hrvatskoj radioteleviziji. Međutim, prije toga treba odgovoriti na ova ključna pitanja. Kako, jer lako je napisati zakon kad znate, kako osigurati stabilno financiranje, a zadržati neovisnost. Podsjetit ću samo, od ovih 7 godina naših mandata, dobre 2,5 godine bile su obilježene iznimno teškom krizom, i mi smo u tom trenutku, što se tiče mog resora, vrlo jasno stavili do znanja da ne mislimo da je to trenutak kada se ide u izmjene zakona. Mi smo u tom trenutku reagirali ozbiljnim financijskim i drugim mehanizmima kako bismo spasili sve one koji djeluju u kulturnim i kreativnim industrijama, i komercijalne, i glazbenu industriju, i filmsku industriju i sve ostale. I to nije bio trenutak, i stojim iza toga, da se ulazi u izmjene zakona. To je bio trenutak u kojem je trebalo napraviti upravo ono što smo mi napravili, a to je osigurati financijsku stabilnost. Hvala vam lijepa, gospodine Šveb. Pa gospodin Popovac, vi ste htjeli komentirati. Pa evo, samo kratak odgovor gospodinu Baketi. Što se tiče načina odabira za vanjske produkcije, u mom mandatu trudimo se uglavnom sve ići preko javnog natječaja i bez direktnih pogodbi. Sad, ponekad ima neki razlog za direktnu pogodbu, ali intencija je da ima što manje. Hvala lijepa ministrice na sudjelovanju na tribini. Pozdrav, doviđenja. Evo, gospodin Popovac, želite komentirati? Gospodin Ivanović, vi ste htjeli isto nešto reći. Kojim ćete redom? Pa evo, mogu ja. Bližimo se kraju, pretpostavljam, cijele priče. Ja bih rekao da cijela ova atmosfera i cijeli set i pitanja i svega u biti je bio jednak onome što i Odbor za medije kroz svoje sjednice raspravlja, pa svi oni koji imaju prilike biti kao vanjski članovi Odbora za medije, jednostavno prolazimo. Da, vječite dileme, da li je zakon koji je bio na snazi do 2012. bio bolji od zakona koji je donesen negdje u srpnju 2012. godine i kojeg još uvijek imamo
u saborskoj proceduri je tema o kojoj se treba raspraviti. Čuli ste i od ministrice, mi smo u međuvremenu donijeli nekoliko bitnih zakona, zakon o elektroničkim medijima, zakon o autorskim i srodnim pravima. To su zakoni koji bitno reguliraju cijelu ovu priču do zakona o Hrvatskoj radioteleviziji. Mislim da treba, ono što se isto na odboru ne događa, a dogodilo se i ovdje, da niko ne spomene Hrvatski radio. Ja sam sebi pripremajući se za ovaj panel napisao obavezno pohvaliti urednike, urednice i djelatnike Hrvatskog radija. Mislim da su ta dva programa, i prvi i drugi program Hrvatskog radija, nešto što ko sluša, ja slušam, nešto što još možda jedino ostalo u medijskom prostoru, a da ima tu uredničku crtu, da ima meritum stvari o kojoj se raspravlja, da se ne govori samo o vremenskoj prognozi i o vjetru koji puše u Zadru. Tako da mislim da je to bitno dobro. Ovaj prijepor koji se ovdje također artikulira, vanjska produkcija, sama produkcija Hrvatske radiotelevizije, bi trebala biti u smjeru tome, u smjeru izvrsnosti. Hrvatskoj radioteleviziji, djelatnicima Hrvatske radiotelevizije bi trebao biti izazov kad vide neki dobar program koji su kupili od neovisnih producenata, a također neovisnim producentima i produkcijama bi izazov trebao biti da naprave toliko dobru emisiju koja će biti emitirana na Hrvatskoj televiziji. Prema tome, mislim da je to nešto što je dobro, taj institut izvrsnosti nam treba, a svi ovi evo problemi. I ono što možda želim reći za kraj, s tim ću i završiti, a u ove dvije godine se borim, ono što nedostaje Hrvatskoj radioteleviziji, to je tradicija, baština i kultura hrvatskog naroda, koja je bogata iznimno u europskim okvirima. I evo, sam kao saborski zastupnik i čovjek koji dolazi iz područja Slavonije, Baranje i Srijema, koja je u biti riznica toga o čemu govorim, bi volio da Hrvatska televizija prepozna i taj segment hrvatskog društva i da na tome napravimo jednu izvrsnost kao što smo napravili u mnogim stvarima do sada. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Još jedno pitanje i dva ćemo morati. Evo, budite kratki, jasni, molim vas, izvolite. Lijepi pozdrav svima. Ja se ispričavam, zakasnio sam, ali sam svakako htio doći jer imam jedno važno pitanje koje bih htio postaviti gospodinu Švebu, gospodinu Popovcu, i svakako bih volio da je ministrica ostala, ali evo, što je tu je. Dakle, ja smatram da na HRT-u postoji jedna vrsta cenzure, autocenzure, neslobode, kako god to nazvali, i mislim da se ona sprovodi na dva načina. Jedan je izbor gostiju i na drugi način je izbor tema. Dakle, primijetio sam, a to nije samo moje mišljenje, nego to je mišljenje i kolega koji dugo su u medijskom prostoru i koji to prate, dakle, kada imamo neko osjetljivo političko pitanje, pogotovo koje bi moglo štetiti premijeru Plenkoviću, da se onda takva tema na neki način izbjegava obraditi u otvorenom. Evo, recimo, prije par dana imali smo veliki sukob premijera Plenkovića i predsjednika Milanovića oko glasanja Hrvatske u Ujedinjenim narodima, i naravno da mi tu večer nismo imali tu temu u otvorenom, a to je tema koja je idealna za svakog urednika. Društveno je relevantna, svjetski je relevantna i jako bi bila gledana. Tu nismo imali temu, nego se išlo na neku alternativu, i to nije prvi put. Dakle, to bi se moglo nabrojati barem 10-15 takvih tema kroz prošlu godinu. I druga stvar, izbor gostiju. Razgovarao sam sa puno kolega pripremajući ovo pitanje i više manje svi su mi rekli da su nekad ih više pozivali, da ih u posljednje vrijeme izbjegavaju pozivati, da su na HRT-u glavnu riječ preuzeli nekakvi analitičari za koje ne znamo za koga rade, kako rade, jesu li plaćeni, i da se vrlo često pojavljuju otvorenom. Pa me sad zanima, gospodine Šveb i gospodine Popovac, gospodine Šveb, vi ste tvrdili da na HRT-u nema cenzure i autocenzure. Evo, što kažete na ovo moje zapažanje, dakle, koje nije samo dojam, nego se može i argumentirati, i svakako bi gospodina Popovca da on to komentira, s obzirom da imate dobru analitičku službu u Agenciji za elektroničke medije, što je ona zaključila. Hvala vam. Hvala vam lijepa. Može, evo, idemo redom, gospodine Popovac. Dakle, što se tiče nadzora, urednička
sloboda i urednička odgovornost, ali i sloboda i uredničko pravo je svakog medija da bira i goste i teme, tako da tu regulator nema utjecaja, a bojim se po zakonu o HRT-u ni glavni ravnatelj. Ali da se mogu s vama složiti da se često puta dogodi na dosta bitne teme, da su gosti neekspertni, da se analitičari manje više uvijek su jedni te isti i tako dalje. Ima to i svoje operativne razloge. Radio sam tamo, jako je vama teško i doći do ljudi u svakom trenutku i da oni baš pristanu i tako dalje. Ima onih koji to vole, ima onih koji to manje vole. Drugo, stručnjacima kad taj forma ne odgovara sama televizijska, prvo zbog kamere, drugo što su ograničeni vremenom, onda stručnjaci koji malo više znaju o toj temi su analitični, pa kad krenu oni od početka u toj svojoj analitici, onda dok dođu do onoga što novinari zovu roba i daj vijest, prođe vrijeme. Recimo, evo jedan projekt koji radi Agencija za elektroničke medije, između ostalog veća vidljivost žena, pa sad žene eksperti i njih smo uočili da ih je manje. Ali onda se pokazala i potreba da se za te ekspertne osobe naprave malo i trenizi, jeli, ponašanja pred kamerom, kako uopće sažet tu svu misao u 3 minute, da ona bude medijski pitka. Tako da mislim, može tu biti svega, neću nikad reći da nečeg nema ili ima, jer ni ne mogu, ali niz je tu i operativnih stvari koje jesu problem. A ovo, to je točno što ste primijetili, ja mogu sad reći kao gledatelj, da na ove dosta ozbiljne poremećaje međunarodne, tu smo trebali vidjeti malo više znanja, iskustva i ekspertnosti, pa čak i više emisija posvećenih tome, jer nije ovo baš bezvezna situacija da to tako može proći ovlaš. Hvala lijepa, gospodine Šeb. Pa, mislim, osobno sam suočen s takvim pitanjima svakodnevno. Dakle, ima ljudi koji su nezadovoljni svojim statusom jer smatraju da su zavredili gostovat svaki dan ili bar svaki drugi dan u Otvorenom. S druge strane, urednici imaju svoje obrazloženje. Često puta nije ni u stanju baš zbog tih gostiju se obraditi neka tema jer gosti ne žele, ne mogu i neće doći. Do situacije takve da gost pita ko će biti drugi gost, pa da kaže, ako je on ili ona, onda neću ja, i tako dalje. Tako da je to sve jedna stvar koja može imati svoje nekakve uredničke zizije, ali ima i nekakve realne, operativne svoje razloge. U svakom slučaju, urednici na HRT-u su slobodni odlučivati i uređivati svoje emisije bez pritiska koji dolazi svakom slučaju s moje strane, nema nikoga, evo ima ih tu vas puno, koliko da sam ikad uvjetovao bilo kakvu temu ili neko, nisam, idemo. Tako da, to. Što se tiče autocenzure, da li postoji autocenzura, to nije, mislim, možda i postoji. Koji su razlozi, to je stvar za jednu raspravu i sociološkog i društvenog karaktera, sigurno ne zbog straha od glavnog ravnatelja ili nekog drugog. Tako da mislim da tu ima svoje. U svakom slučaju, neke teme, opet, ja mislim da mi svoju neovisnost možemo braniti isključivo najvišom razinom profesionalizma i znanja. Ako mi nismo u stanju obraditi temu rata u Gazi na stručan, relevantan način, ne, u skoku nekako emisije, onda mi nismo dobar medij ili društvo, nismo možda ni društvo dovoljno dobro. Srećom imali smo stručnjake koji su mogli to objasniti, ali po mom sudu nismo to dovoljno. Imali smo jednu emisiju, gospodin Špelić je lijepo to objasnio u Nedjeljom u 2, ali to je bila jedna emisija. To je, prevažno je to za mene da smo trebali više. Tako da ja nosim svoje nekakve frustracije i nekakve želje za unapređenjem, ali mislim da je ključna stvar za sve nas je profesionalizam i znanje. Teme, na primjer, umjetnoj inteligenciji, ne znam jeste gledali Otvoreno neki dan. Mislim, to je jedna...
Pa da, ali način na koji je objašnjen, to ja ne mogu kriviti uredništvo na to. To je problem i gostiju i tako. Tako da imamo puno prostora za unapređenje. Hvala lijepa. Sudske tužbe ste još... Sudske presude o cenzuri i ta tema, imali smo tematsku sjednicu i saborskog odbora i u više navrata smo to komentirali. Cenzure na HRT-u nema, ako ima nek neko prijavi sudu. To što je sud presudio i spomenuo, to nije presuda za cenzuru i to svaki odvjetnik ili bar moji savjetnici tako to tumače. Imamo vremena za dva pitanja, Aleksi pa Maja i ona Trvinu. Hvala lijepa, Aleksej Pavlovski, ja sam urednik u programu programskom odjelu Kultura HTV-a i član sam ogranka HND-a pri HTV-u. Pa zapravo pitanje, više se želim referirati na neke stvari koje su ovdje rečene. Gospodin ravnatelj rekao je da mi na HRT-u mislimo, evo za se kao nekakva naša ideja kao ili strah da tako skupo plaćamo vanjsku produkciju pa nema za plaće. Ne, mi to ne mislimo jer mi znamo da je jedno novac za program, a drugo je novac za plaće, to nije isto. Niti bi skupoća vanjske produkcije smjela ikako utjecati na plaće, bar pretpostavljam, jer tako ne bi ni smjela. Tako da ni mi to niti ne mislimo. Nas nešto drugo samo malo boli i ono što primjećujemo je određeni nesrazmjer uvjeta te vanjske produkcije i licencnih proizvoda i naše kućne produkcije. Mislim, mi nismo sigurni da mi imamo potpuno iste uvjete što se tiče direktnih troškova proizvodnje i prilično smo sigurni da ne možemo na isti način honorirati naše vanjske suradnike koliko se honoriraju u vanjskoj produkciji i licencnom programu. Mislim, bojim se da je razlika drastična, pa recimo u mnogim emisijama iz naših programa za kulturu koje su studijske, koje dakle isključivo vise o gostima, bez gosta nema emisije, se goste ne honorirale. Evo, tu mu se plati neki putni trošak jer nema novaca, takav je budžet. A i mi naše suradnike ovim dokumentarcima koje radimo isto tako, mislim, honoriramo ih naravno jer moramo, ali nije sad to novac od koje će on sad živjeti, ne znam koliko dugo. Tako da isto ono, eto, nešto dobije, tek to mislim da ipak dobije. Tako da uvjeti nisu isti. Onda recimo, ne znam, uvjet za naša radna mjesta na HRT-u za mnoga je urednik, producent, redatelj, bi trebala biti visoka stručna sprema, a nitko ne pita vanjsku produkciju, da li oni u svojim ekipama isto imaju kao uvjet ljude s visokom stručnom spremom. A što se tiče ovog što je gospodin zastupnik rekao, kultura baština, naravno, apsolutno, pa upravo to je ono, srce javnog servisa, je li tako? Evo, baš konkretno na našem primjeru, moje emisije koje ja uređujem već četvrtu godinu za redom je za 50% smanjena količina proizvodnja tih emisija. Budžet je okej, relativno okej, ali za količina je smanjena za 50%. Ja razumijem kriza, inflacija, 13 godina se ne podiže pretplata, ja sve ja to razumijem, to je okej, mislim, ne, okay, nije okej, ali mi moramo trpiti, podnijeti taj jednako ravnomjerno te probleme trpi, to mi je jasno, ali onda nekih trpi i vanjska produkcija i licence. E da, ajmo onda tako, ajmo imati iste uvjete. U svakom smislu riječi. Pa kažete, pa će možda, pa će nama biti poticaj, gledamo kako se radi vanjska produkcija, sve to mi znamo i sami napraviti kako oni rade, vjerujete mi, nije to niš epohalno. Knjaz malo strši po svojoj otkačenosti, što je super, ali sve ostalo je vrlo standardno onome što smo i mi u stanju napraviti, ali dajte nam onda iste uvjete. Hvala lijepa. Hvala lijepa, evo još Maja za kraj, pa onda završni komentari, odgovori. Evo, hvala, baš mi je drago da sam ja za kraj. Ja vam moram reći da ja ovo slušam sad već ne znam koliko, 2 sata, i jednostavno, ono, zaista mi se čini da sanjam. Kao da sam u nekakvom paralelnom svemiru. Ne znam s koje strane da krenem. Da krenem možda od vas, glavni ravnatelju, koji ste se nekoliko puta tu pozivali na to kako se moramo transformirati, kako moramo mijenjati svoje znanja, kako se moramo modernizirati. Što ste vi omogućili radnicima i radnicama u Hrvatskoj radioteleviziji da unaprijede svoje znanja? Počet ću, na primjer, od IMS-a u kojem ja radim. Što je ponuđeno i kako se razvija Hrvatska radiotelevizija da se transformira u moderan javni medijski servis koji će se nositi sa trendovima? Vi najbolje znate nula. Jer vi birate urednike koji nemaju svijest toga u kojem trenutku se ta Hrvatska radiotelevizija kao i svaki medijski servis nalazi. I vi i ja to jako dobro znamo, ali kao što sam rekla, pravimo se da ne vidimo slona u sobi. Gospodine Ivanović,
HDZ je u svom predizbornom programu najavio izmjenu zakona o HRT-u. Dakle, ovo pitanje, da je pitanje zakona o javnom HRT-u nešto o čemu se treba raspravljati, potpuno irelevantan je vaš stav zbog toga što je HDZ vrlo jasno komunicirao da zakon o HRT-u treba mijenjati. Pa nemojmo se praviti ludi. A ove kritike da je mijenjan zakon da se tebe smijeni, to isto se može, da, okej. Okay. I HND je vrlo jasno tada rekao da taj zakon nije dobar. I svi su nakon toga 500 puta rekli da zakon nije dobar. Pa zašto se opet pravimo da, ok, raspravljat ćemo o tome godinama. Zakon se mora promijeniti, jednostavnom većinom se bira glavni ravnatelj. Većina u nadzornom odboru i većina u programskom vijeću koje je svedeno na razinu fikusa. I da, ima cenzure u HRT-u, pa me sad tužite. Cenzura se radi na 100 načina, ko što je i on rekao. I odabirom gostiju i odabirom tema. I odabirom toga ko će ih raditi. I na radiju, i na Hrvatskoj radio, i na televiziji. I svi to znate. Zadnja stvar kojom želim zaključiti. Dok god ćemo se ovako ponašati, la la la, sve je u redu, do tad se nećemo uspjeti zajedno boriti i izboriti za javni medijski servis. U vremenima kada je naš opstanak ugrožen. Dok god ćemo se praviti da je sve super, i mi smo protiv vanjskih produkcija i uvijek je pet istih budala protiv toga. Niko nije protiv vanjskih produkcija. Ali dok god ćete se vi s one strane i mi s ove strane pristajati na to da se pravimo da je sve je super. Super nam je gledanost, relevantnost i nema cenzure. Do tad nema šanse da obranimo Hrvatsku radio televiziju, javni medijski servis koji svi volimo i za kojeg smo svi ovdje svjesni koliko je važan za demokraciju, za slobodu i za pravo naših građana da znaju. Hvala ti lijepa, Majo. Evo, samo ću kratko da je gospodin Šve prema zakonu HRT-u dužan svoje saznanja koje ima jer zna, jer smo u više navrata ga upozoravali na cenzuru, za cenzuru, provesti postupke i završiti to ako treba i na DORH-u, to je vaša zadaća. Dobro, hvala lijepa, Sanja. Evo, u redu, sad morat ćemo završiti s komentarima i pitanjima. Evo, gospodo, gospodine Šveb, od vas krećemo. Pa dobro, evo, mislim da se puno razgovaramo, ovo je jedna, ovo je hvala je vrijedno događanje, međutim, sa svim ovdje govornicima i pitanja mi konstantno razgovaramo, moja vrata kao glavnog ravnatelja su stalno otvorena i pokušavamo držati komunikaciju otvorenom, tako da smo ove teme i u internoj raspravi i često puta i u programskim vijećima i tako da nije to ništa novo i uvijek su manje ista pitanja. U svakom slučaju ja sam uvjeren da je budućnost Hrvatske radiotelevizije svjetla, jer jednostavno ne može biti drugačija, bez Hrvatske radiotelevizije mi ko nacija ćemo se naći u velikom problemu u budućnosti, zbog toga ne sumnjam u činjenicu da ćemo svi zajedno iznaći snage za jednu ozbiljnu transformaciju. Transformacija ne bi bila nužna da je sve dobro kako Maja govori, pa ja stalno ponavljam transformaciju i u strategiji koju sam po zakonu morao donijeti, temeljni cilj je povratak relevantnosti, što znači da moramo povratiti nešto što smo izgubili. Dakle, nismo na razini relevantnosti kakvoj bi trebali biti. A nismo, ne zato jer su pojedinci takvi, nego zato jer smo mi svi u potrebi poboljšati i vlastito znanje i vlastiti odnos i u konačnici razgovor i suglasje između svih nas. U našem društvu ja se jednostavno ne vjerujem da je bi moglo išta biti doneseno dvotrećinskom većinom u Saboru, a pogotovo ne ko će biti glavni ravnatelj. Tako da i te činjenice moramo suditi. Međutim, mislim da dolazimo u situaciju kad jednostavno više ne možemo čekati i sigurno vjerujem da će nakon izbora svi zajedno iznaći snage za izradu novog zakonskog okvira i za transformaciju Hrvatske radiotelevizije u modernu,
instituciju koja zapošljava vrhunske stručnjake koji su vrhunski plaćeni i koja svoju javnu funkciju obavlja u tom novom digitalnom okruženju na dobrobit hrvatskih građana. Hvala lijepa, gospodine Popovac. Oprostite, mogu samo sekundu. Upravo zato što se ta strategija koju ste donijeli i koja je prezentirana zove povratak relevantnosti, onda sad mene zanima na koji način vraćaju isti onaj urednički kadar koji je svih 7-8 ovih posljednjih godina doveo do toga da ste ustanovili pad relevantnosti, sami ste ocijenili program IMS-a. Zašto IMS? IMS je jedini usporediv sa ostalim televizijama jer to je jedini svih proizvode. I mi tu donekle možemo odmjeriti. IMS je vrlo važan. Vi opet idete sa, nakon svih prigovora, sa istim uredničkim kadrom. Ko onda vraća? Ko je problem? Ko je problem u povratku relevantnosti? Da li mi koji radimo ili oni koji trebaju urednički odgovarati za 7 godina pada relevantnosti? Relevantnost Hrvatske radio televizije ne pada zadnjih 7 godina, nego pada zadnjih skoro 20 godina. Dakle, od 2004. je pad relevantnosti u smislu toga da ljudi sve manje konzumiraju sadržaje Hrvatske radio televizije, pa i informativni program. Prekinuli ste me, a ja nisam završila. Dakle, u 20 godina promijenile su se razne garniture, pa uključujući i vi ste bili sudionici i odlučivali ste i vi ste doprinijeli padu relevantnosti, koji svi ostali koji su vodili kuću zadnjih 20 godina. Dakle, svi mi zajedno. Možda u onom trenutku sam i posumnjala u neke naše izbore ili nešto. U današnjem trenutku mogu reći da sam apsolutno ponosna na sve ljude koji su sudjelovali u onom trenutku 2012. godine i da je to bilo zapravo neko nevjerojatno vrijeme za HRT. Ali ja sam sama i moj glas je apsolutno možete odbiti i tvrditi da je pad relevantnosti počeo 2000. Možemo mi reći da je on počeo 1990. Premda se meni čini da smo u ono neko doba za koje se smatralo da je dosta crno doba HRT-a, dakle u doba Franje Tuđmana, ja danas tvrdim da sam tada mnogo, mnogo slobodnije raditi nego u ovome trenutku. Ono što mene uz pad relevantnosti zanima, a govori se samo o digitalnom novome, novi kadar, novo ono, ja sam se sklona prilagođavati. Ja sam onaj 63 godine, ja sam taj gledalac i slušalac radija i televizije. Moram priznati da se osjećam puno premlado za program koji mi se prezentira. Dakle, to su neke stvari. I treće, radio jest vrlo važan medij, možda se mnogo lakše može prilagoditi. Pad radijskog programa je puno veći. Ja se ne bih tako hvalila nekim novim programima i upitala bih se o stvarnoj javnoj vrijednosti nekih projekata. Dakle, i konstruktivna kritika, gospodine Popovac, ja ne znam ko odlučuje što je konstruktivna kritika, razumijete? Meni se isto sviđa ta ideja da smo mi različite ekipe na HRT-u, različite ideologije, različite stručnosti i ovako dalje, da raspravljamo i tako dalje. Ali kad dođemo do riječi što je konstruktivna kritika i što je afirmacija, ko je taj ko odlučuje što je konstruktivno i što je afirmirajuće? Biljana, hvala, moramo završavati. Evo, dat ćemo još priliku svima da prokomentiraju, pa doista moramo završiti. Gospodine Švebe, evo, želite li nastaviti? Pa ništa, evo, samo završno. Mislim, tema je bila budućnost Hrvatske radio televizije. Pred nas je i EMFA, nova, svijet, Evropska unija uočava problem koji postoji sa javnim medijskim servisima. Svi se slažemo da nam javni medijski servis treba sada možda više nego ikad prije. Kad se medijsko okruženje drastično promijenilo, treba nam jako sidrište profesionalnog novinarstva, relevantnog izvora informacija i kvalitetnog sadržaja koji se brine o nacionalnoj baštini, nacionalnom jeziku i kulturi, jer to niko drugi
neće raditi osim javnog medijskog servisa i iz tog razloga ja sam uvjeren da ćemo svi zajedno iznaći snage da i Hrvatsku radioteleviziju preusmjerimo u taj, na taj novi kolosijek i da se svi zajedno unaprijedimo u tom budućem svijetu. To novi zakon, način financiranja, dobro plaćeni radnici, mlade snage, usvajanje novih znanja koje više novinar bez dobrog poznavanja ostalih valjno u društvu, matematike, fizike, teme klimatskih promjena, umjetna inteligencija je tu pred vratima, tu već zapravo. Sve to zahtjeva od nas nova znanja da bi mi mogli javnost informirati, zabaviti i odgojiti kako nam je zapisano i u našoj misiji javnog medijskog servisa. Tako da sam ja uvjeren da drugog puta jednostavno nema. Hvala lijepa, gospodine Popovac. Pa mislim da smo iscrpno razgovarali, da ne bi imao više što dodati, nego sam se jedne stvari sjetio. Gospodin Ivanović je spomenuo radio prvi i drugi program, a ja bih dodao treći kao vrlo, vrlo vrijedan i meni drag. I regionalne radijske programe koje smo zaboravili, što je isto tako veliko bogatstvo HRT-a, što jednako tako razvija naš medijski sustav, naših HRT-ovi regionalni programi su najprofesionalnija i slušanija radija i apsolutno s ovoga mjesta, evo, kako uvijek je televizija u prvom planu, da se ta regionalna priča hrvatskih radija uvijek treba istaknuti, jer to je vrijedan dio našeg medijskog sustava. Hvala lijepo, evo gospodine Ivanović. Evo, hvala lijepo za kraj, pa naravno i treći program, ali on malo drugačije koncipiran od ova prva dva. U svakom slučaju, evo, hvala na pozivu. Odbor za medije Hrvatskog sabora kao tijelo koje ima bitnu ulogu, ja bih rekao, u kreiranju i formiranju samog sustava koji se zove Hrvatska radio televizija, svoju ulogu shvaća vrlo ozbiljno, nijedna tema nije zabranjena, sve teme su otvorene na odboru. Ono što se ovdje iskristaliziralo kao nešto bitno, a i ministrica je o tome govorila, to je izmjena zakona o medijima, mislim da ćemo doći vrlo brzo do toga, mislim da bi bilo nepošteno ga raditi u izbornoj godini, mislim da to treba sačekati formiranje nove vlade, a do tada naći mehanizme kojima će se javni servis Hrvatske radio televizije očuvati kao, što je ovdje par puta spomenuto, sidrište medijske kulture na prostoru Republike Hrvatske. Hvala vam lijepa, gospodo, hvala vam što ste sudjelovali na tribini Hrvatskog novinarskog društva o budućnosti HRT-a. Ja se doista nadam da je svjetla, kako ste rekli. Hvala lijepo još jedan put svima vama, hvala onima koji su nas pratili putem streama i vama na pitanjima. Do sljedeće tribine, pozdrav!